još jedan ne borelački specijal ovaj puta ili možda poluborelački specijal. Uh, sa mnom je kolega, uh, rekao bih uh, fitness trener prije svega, ali maneken od jučer youtuber, uh, Nemanja Milović. Prijatelj, nisam te htio ovako neozbiljno na, na, najaviti, nego upravo suprotno. Imali smo sad malo prije sjajan razgovor koji ćemo prenijesti ovdje. Uh, cijenim ono što radiš, cijenim nivo na kojem radiš i baš se veselim što si došao u podcast Inkubator. Meni je čast i ovaj, laska mi to manekine, znaš. Ja sam onako već u godinama, tako da kad mi neko kaže tako nešto... Pa li jesi malo manekin, onda, pff, ono misle, jeli, jeli Pa nešto, ostalo je nešto. Nešto je. Na, nešto je ostalo. Bilo je to dosta toga, sad je ostalo to. Ovaj, ostale su stare slike. Kad se vidim na nekom frižderu, recimo čovječe... Vidi mene, on, on pre 7-8 godina, znaš, i dalje... Znači, ali sad, sad zaozbać, nisam znao da si bio maneken, ja sam mislio da i dalje s obzirom na izgled da normalno zarađuješ od fotografije, ali šta mislim ja? Pa je... znaš šta, ovaj, to, to je fitness modeling bio u toj poč počecima karijere, što ja kao neko što predaje sad do fitness preduzetništvu, kako izgraditi brand, marketing, prodaju, kako privući klijenta i tako dalje. Zadnjih 7 godina sam ja predavač profesor i ja se predstavljam e, kao jedan, fitness da. predavač. Ovaj, ja ih savjetujem da kad vam neko ponudi da vas slika za neku reklamu, ako je u vašoj oblasti u smislu fitness, prihvatite to iz nekoliko razloga. Imaćete kvalitetne slike, imaćete kontent i tako dalje, a i tamo ćete imati još neke veze da vas neko drugi preporučuje i vrata vam se otvaraju. Meni se vrata otvorila za proteinisi, sam imao slikanje, jedno koje i dan danas se koristi, oni su napravili onda marketinšku kampanju i to je bilo sugne na billboardima i na frižiderima koji su i dan danas nisu promijenili uh -huh. I zato se ja zezam ovako, idem u bioskop i u trafici, ono moja slika kao što je ovdje sad ovako, ja kažem, ovo sam ja, samo ono, nikome živi više ne prepozne. Ti to kažeš. Znači, samo ja sam sebi, vjerujem da sam ovo ja. Imao sam onaku kosicu, jedno 15 kila manje i tako I Tako da kažem, da se vratim na introdukciju laske mi kad mi neko kaže... Da, nisam htio, da. Ja, ja sam se stavio, nisam htio da to iz, Zvuči podcjenjivački kao on je lik sad je maneken, to je nešto loše, ne mislim uopće da je to loše, mislim da je super, gotovo u smislu da danas jako mnogo ljudi zarađuju od Instagrama i od raznih društvenih mreža zbog svog izgleda, a Pozvao te opet ovdje nisam zbog toga, nego upravo zbog suprotnog, zbog onog što radiš. Ti si certificirani fitness trener, koditski trener i ujedno predaš o tim nekim stvarima o kojima ćemo danas pričati. A jesi krenuo kao maneken? Kako je uopće krenula tvoja priča? Zapravo, pa istreno, ne znam nikad ne nisam bio ovaj, u tom nekom modelingu. To je spontano došlo kad sam bio trener. Moja priča kreće skroz specifično i možda meni zanimljivo, ovo, sad ćemo da, da vidimo da li će biti i tebi, kao i svaka ona uspešna priča iz podruma. Ja sam imao podrum u podrumu teretanu. Ja sam bio difovac koji je toliko bio zainteresovan za tu materiju što mi upijamo svakodnevno, zašto sam bio sportista. Bio sam zaljubljen u košarku tada. I ja sam video da postoji neki predmet tamo, teorije sportskog treninga, ne znam, neka biohemija, anatomija, neka motorika, gdje ja u stvari mogu dosta dobrih alata da naučim i da primenim na moj trening i da ja budem bolji na trenu. I onda sam se zagreo za to. Ne znam kako moje kolege nisu toliko kao ja, ali su oni prepoznali to u meni. I onda su me s vremenom pitali da li mi možemo da treniramo s tobom, Onda su me s vremenom pitali da li ti možeš nas da treniraš. I ja sam već sa 18 godina počeo da treniram vrhunske sportiste iz sveta rukometa, futbala, košarke, odbjeg, koji su bili kolege, uh -huh, moji kolege, moji prijatelji. Uh -huh. I difovci koji smo iz istih isti knjiga učili. I uglavnom, ovaj, tad nešto je bilo tipa ono, 8 eura, 2000 dinara je bilo e, mesečna članarina kod mene u podrumu i ja sam te pare ulagao da napravim sprav. Ja i moj otac smo ih pravili, imali smo, ne znam, bench, pa napravimo one merdevinice, poslažemo od, od ovaj, flomasterom, nacrtamo, mm -hmm. pa hanza i tako dalje, pa smo odbuđili te neke stvari i to i dan danas stoji tamo. I ovaj, polepio sam sve zidove i mene da, da pitaju kako, kako, kako imaš takvu informacija, anatomija, a, mišića, vamo tamo. Ja kažem, ljudi moji, u podrumu, kad siđete dole, ima jedna knjiga, anatomija snage se zove. I ja sam svaki list očtampo i to su mi bili posteri. Ja dok sam vežbao, svaki pripoj mišića, biceps, brahijalis, triceps, brahijalis, kvadriceps, četiri, iz četiri dela, gde se Ja sam to u odmorima učio. Mm -hmm. I, ovaj, I onda sam skroz zaboravio na tu priču. Ja sam bio zaljubljen u sportu. 21. godine sam završio jednu od prvih a, fakultet i kad sam izašao, ovaj, sad sam završio fakultet, majka mi kuca na vrate i kaže, vidi imaš dva mjeseca ili ćeš da radiš ili ćeš na ulicu. Ne zanima me ništa. Tako je bila ovaj, strikna, stroga. Zato što zna kako ja funkcionišem. Ja funkcionišem na taj stres, na i to. Ja se bacim u vatru i ja se tu najbolji snalazim. I rekle je dva mjeseca stvarno, znači živiš na naš račun, imaš gore sto kvadrata, rekao, na ulici si poslije dva mjeseca ne. A ja igru košarku za 200 eura, bio sam vredan. U no 16. godine se radio obezbedjenje, radio sam organizaciju žurki, radio sam šankera i na egzitu recimo i tako dalje. A šta si, bio si i košarkaš? Jeste, da, Kova da, liga? do 21. godine. Prva srpska, prva B, druga A srpska, ple. Plea? Da, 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 da. to u. je ono, tad mi je to bilo nevjerojatno ljubav. Sad iz ove percepcije mi je nevjerojatno kako sam nešto toliko... Je Veličković igrao košarku, yes, yes, tako? Jeste, jeste. kad si ga sad malo prije spomenuo da si... Oni nevjero. svašta, i skate, i breakdance, i judo. Znam da je bio košarkaš, da je tu mi pričao da je nešto u košarku. I uglavnom, ovaj, da, u 21. godini kad sam ja trebao da se odlučim za moj životni put, što uopšte nije lako u 21. godini jer ne znaš gdje si, ovaj, vidim onako na fakultetu, tu desam sam i studirao, traže se grupni trener. Ja grupni trening nikad u životu nisam držao. Međutim nešto me privuklo, otišao sam na taj intervju i rekao ljudi ja sam došao moram personalni trener. Pa kaže ne znam ti dečko da li znaš da čitaš, mislim ovo je za grupne trener, pogrešno si mjesto, mi imamo personalni trener koliko hoćeš. I vjerojatno sam im se ja tu nešto svideo, komunikativne sposobnosti, sociološke inteligencije i kao, ostani ti tu odradi trening, dođi sutra na intervju. Intervju, nikad neću zaboraviti, jedno 25 pitanja na engleskom, vrlo ozbiljno pitanje. Aerobni prak šta je? Anerobni prak, VO2 max, kako bi kad dođe trudnica trenirati? I tako dalje. Ja sam bio dobar student, zainteresovan za to sve, odgovorio im i sljedeći dan dobijem posao personalnog trenera. Posao personalnog trenera je dobiti, jedno, je dobiti jednu kart, kartonsku karticu od teretane da imaš dva mjeseca besplatne članarine, nula para, nula eura, nula dinara i priliku dva mjeseca se dokažeš da privučeš nekog da prodaš mu trening i da kreneš da radiš. Pogledam oko sebe 10 vrhunskih trenera koji rade preko 10 godina, imaju preko 20 ovaj, klijenata i, i upitam se, a u gdje sam ja došao? Pa kako, što će mene, sam u što sam se uvalio? Ko će mene uzeti? Ja s fakulteta, zelen klinac od ne znam 80 kila došao sa iskusnim trenerima da se merim i tako dalje. Uglavnom, ja imam nešto u životu što je ja uvijek gledam ljudima najbolje osobine. I to fokusiram. I ne znam, onda kad sam malo osmotrio situaciju i adaptirao se na okruženje, ja vidim ovaj jako dobar u marketingu. Ovo ovaj je jako dobro trening u snage. Ovo je dobar za bodybuilding hipertrofije. Ovo ovaj je odlično priča o iskreni. Ovo ovaj je za suplementaciju. I ja od svih, ovaj funkcionalni trening, TRX, R ovaj, gume i tako dalje, motorika ja od svih uzmem nešto, dam svoj lični pečat jer sam ja već bio trener, ja nisam ni znao koliko znam i koliko sam podsvesno ja u stvari se spremao, zato što kad sam bio košarkaš više sam volao da pogledam onaj NBA action, ako se sećaš mm, kako oni se žive, šijeti, ono. kako treniraju, kako se hrane i tako dalje, ja utakmicu u životu nisam pogledao celu, u životu. Ali to, kako, kako taj lifestyle, to sam uvek gledao i gledao sam sve kako MMA borci treniraju, NFL igrači i košarkaši. To su mi bile tri, onako, znao sam sve o kondicioniranju toga. I kad sam dodao taj lični pečat i kad sam dodao tu malu crtu sociološke inteligencije, posle godinu dana, mi smo imali neki spisak, onako, godišnje, ko je koliko zaradio, znaš. da Tertana kao da, da ubaci neko takmičenje Već posle godinu dana sam bio broj jedan i nikad više broj dva. I onda sam vidio da imam ovaj, taj neki osjećaj, taj neki skill što drugi nemaju, krenuo da ga brusim. I kad, su, kad je stiglo na mene red, to je da je me profesor sa fakulteta, redovni profesor kaže, hoćeš da budeš profesor, predavač, pravimo kurs, ozbiljan kurs, Fakultet sport i fizičko Novi Sad i savez rekreacije i fitness Vojvodine se spavaju i prave do edukaciju trenera. Znači, certifikujemo trenere, nutricioniste, o, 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 imamo dosta kurseva. Uglavnom, ja onako klinac od 20, tad već četiri godine, komič, ja trebam da predajem drugim pre, trenerima. Međutim, opet mi dođe ono, bacaj se u vatru, i ja to odradim sve, ma, naravno, može. I ja kad se bacim u vatru, kad imam neku odgovornost, baš sam o tome pričao u YouTube klipu, upali mi se crvena lampica i onda kreće edukacija, kreće da ne razočaram nekoga, sebe, njih i tako dalje. Ja sam dosta empatičan lik. I tako na, na tom osnovi radim. I onda sam krenuo sa edukacijom i krenuo da je prenosim vrlo, vrlo rano. Sa 24 godine sam ja već profesor bio, predajem ljudima koji su stariji od mene i predajem mojim kolegama, trenerima. I evo, posle sedam godina, me ovdje. Svaka čast, čovječe, impresivno. Dobro si ti to posložio. Da, jes, da. Uh, Pričali smo ranije o tome, a pričaju o tome tu Marino Bašić koji mi je nedavno bio, možda je kod nas najpoznatiji fitness, odnosno Bože me baš medicinski trener. ga puno. Koji uh, baš educira ljude, druge i trenere i grupe trenera kako biti uspješan, Uh, u svom poslu, u svakom dijelu, ili Hrvatske, Srbije, Bosne, bilo gdje drugi, kako napraviti uspješan biznis, ovo što si ti rekao, ne samo biti jako dobar fitness trener, nego i komunikator, marketing, uh, cijela infrastruktura, financije i sve to zajedno zaokružiti u jednu priču, jer mnogo dečki u biti krene, nešto bi radili i onda, ne znam, ono, životare, ima sat tu, sat tamo, instrukciju tu, instrukciju tamo i onda na kraju su u banani. E, ali ono što sam s tim pričao, zašto ti to govorim? on kaže jednu zanimljivu stvar što sam ti ja ranije spomenuo šest posto hrvata se bavi sportom ne znam koliko je u srbiji ali vjerojatno ne puno više u bosni vjerojatno manje slovenaca tu negdje možda malo više i onda pogledaš švedske noriške, nordijske zemlje općenito zapadna europa amerika puno veći broj ljudi je u sportu na ovaj ili na onaj način tako da ti kroz taj fitness svoj dio, odnosno kroz komunikacijski dio, kroz influencanje, kroz Instagram, mislim da upravo takvih ljudi nam treba da populariziraju sport općenito i da dignemo svijest tome da ljudi trebaju vježbe. Tako da, budućnost tvog zanimanja je neopitno vedra, jer od 6% ne možeš gore, vrlo teško. Znači, ćemo prema gore. Dakle, će hmm. biti po meni, u sljedećih desetak godina, pogotovo nakon ove COVID krize, jer su ljudi dvije godine zatočeni, možemo na tome malo. Mislim da će se ljudi ono osloboditi i reći, isuse, treba mi vježbanja, zdravlja, zraka. I jednostavno svi su se ono, odjednom su svi pretjeli i debeli i nikakvi Pa znaš kako, posle pada berze imamo tri industrije koje su pod tendencijom rasta nenormalno, to je a, industrija oružja, medicine i fitness. Mm -hmm. Znaš, tako da to što si rekao, je apsolutna istina i ti procenti će ići samo gore i gore. Ono što imamo je jednu paradigmu i onako što, što je dosta začuđujući je to što svest o fitnessu neosporno raste, ali s druge strane raste sedentarni način života, raste gojaznost, raste diabetes recimo, raste hronične bolesti, stopa smrtnosti, nešto što možemo da zaustavimo i u 70% slučajeva ljudi umiru pre 70-te i tako dalje. Od nečega što možemo da, preven, da radimo prevenciju. Prevencija se radi fizička aktivnost, način života, zdrave misli, suplementacija, znati kako homo sapiens funkcioniš, kako mozak, kako da prepoznamo situaciju, imati dnevne rutine, biti kon, konstantan sa tim i tako dalje. Što se tiče fitness, preduzetništva, jedna, ja uvek kad predajem studentima mojim, to predajem, to mi je onako ja to volim da kažem, to je moj predmet, to sam počeo pre 7 godina da predajem jako volim to da predajem. Zato što e, ja smatram da, da je to onom treneru koji je kvalitetan i koji je naučio i o iskrenom treningu i tako dalje, a i dalje sedi u onoj sofi pored recepcije teretane i čeka da mu klijent dođe. To se više neće desiti. Mm -hmm. Pogotovo sa sad rastom trenera, Jasne. broja trenera i tako dalje. Sad mora imati ima strategije što mi kažemo go to market. Sad ko mora biti mini poduzetnik mora tako? U biti, svakom tako segmentu. Tako je. Zato se ja to nazivam fitness preduzetništvo. I ja imam uh, sistem od sedam koraka kako taj čovjek u Sofi, taj moj kolega, da napravi strategije go to marketa, da privuče nekom prodajne rečenice, kako doba poziv, kako mail, kako da uradi marketing, kada ga privuče, kako da napravi investiciju kroz besplatan trening, budicu, magnet i tako dalje, kako da ga zadrži. I to je cijela oblast. To je jako jedna kompleksna oblast koju dosta trenera pocenjuju, a to je isto toliko važno kao i svaka druga oblast od trenera danas što se traži da bude uh, dobar uh, trener u smislu da zna da pokaže vežbu, da bude dobar u rehabilitaciji, ako neko umali moli sindrom ili neko dođe neke povrede, da bude dobar nutricionista i da zna da prepiše neki suplement, da bude dobar psihoterapeut. Mm -hmm. to, to se očekuje od trenere, iako je to se dešava na nekom podsvesnom nivou. Ja uvijek kažem, 70% personalnog treninga je upravo psihoterapija. Yeah, yeah, yeah. A to je na ono tvoja sposobnost kako slušaš, i kako komuniciraš i kako prenosiš tu energiju i, i, i to se pretvori u neko prijateljstvo, inkluzija, konekcija i tako ja, dalje. Jako je čudan taj, taj odnos i interakcija i to je dosta ljudi ovaj, Tako ja, da... ja ne bi to pocijenio, mislim da je to bitno. Tu su mi bili inače nekoliko trenera iz života na vagi. Ne znam, mm -hmm. si pratio taj show kod nas. je su ja sam... ono ultra debeli ljudi se prijave i onda oni u biti mršaju, mm -hmm. uh, izgube, znaju izgubiti po 70-80 kila kroz taj period od par mjeseci i promijene si život, ali si ne promijene život, ali baš u ovoj zadnjoj uh, uh, sezoni je bilo dosta uh, prikazano koliko velik broj tih ljudi, da pa će čak velika većina, uh, su zapravo debeli zbog svojih psihičkih problema Ava. i to je bolest. I to Ava. su tu svi treneri ti rekli, to je jedan kroz jedan bolest. I ti prije svega trebaš s njima pričati ko s čovjekom i probati razbiti te neke barijere, jer u biti to je više psihološki problem nego fizički problem. Tako da se slažem s tobom i oni su baš to rekli da svaki trener mora biti prijatelj i, i, i psihijatar i psiholog i ne Izuzetno je bitno. Ono što je na ćelijskom nivou, to je ono kad svedemo, naš ono imaš hormonski nivo, imaš fiziološke funkcije i tako, je, zadnje je ćelije. Kaže, ima samo dve stvari koje utiču na, na ćelijsku aktivnost. O, genetska ekspresija, po, posle toga i tako dalje. A to su misli i okruženje. Tako da, one sve rečenice Marku, Aurelije i tako dalje, kakve su ti misli, tako ti je život, to je i tekako je potkovorno i sad tek nauka dokazuje i sad je to ono holistički pristup svemu. Je taj sveobuhvatan pristup koji uzima u obzir nauku o mozgu, koji se itekako i tekako bavi protoko mislim i kako misli utiču na naše ćelije i na milion drugih funkcija. I ovaj... I to spajamo sa opet oblasti kao što je ishrana, što je u 21. veku neviđeno značajna oblast. Zato što, zato što 20, moderno društvo nam sve više otežava i ide protiv nas. Moderno društvo ide protiv homo sapiens, protiv našeg postojanja. I jedina stvar kako mi možemo se branimo je edukacijom i informacijom. Mi ako, smo, ako, nas neko kaže, čekaj, ovo je problem, ovo je rješenje, i ako mi imamo informaciju, onda je do nas da ćemo se braniti ili ne. Sad su nam preko potrebne informacije jer nas sve živo napada. Naše okruženje nas napada, život nam je doveden a, u pitanje zato što se menjaju uslovi. Menjaju se uslovi života. Evo vidimo sad i karantin i, i sve ovo što smo pričali i ti ja oko vakcinacije, oko korone. Ne samo to, oko mobilnih, oko frekvencija, buka, 5G, stresa, interakcija drugačijih s ljudima, menjuju se sociološki odnosi, prelazimo na online. To je, se jako brzo dešava protiv čoveka i čovek potrebno mu je vremena se adaptira. Mi ćemo se adaptirati ako imamo više informacija, to je stalata, kako mi da prepoznamo situaciju u kojoj smo, ako smo pod stresom, anksioznost skreće, aha, šta imam, šta aha, disanje imam, dobro. Šta imam još? Zatvorim oči, stimulus vizualni ugasim, dobro, disanje, kako treba, aha, duplo duži izdisaj, uvodim u parasimpatički, nema više anksioznosti, dobro, promjena okruženja, dobro, 4G, 5G, ajmo šuma jednom nedeljom. Drugačije okruženje, nema frekvencije, u ovom mi prija. Tako da čovjek je natjeran da uči i da ima alate ili štit od svega što, što ga napada trenutno, jer on nije napravljen da živi pod tom Bukom. On nije napravljen u toj frekvenciji da živi. Mi nismo napravljeni da imamo, da nemamo sociološke odnose zbog karantina i tako dalje. Ja, zašto onda recimo, uh, preposažem da je ista nekakva, kad govorimo o, o zdravlju ljudi kod nas i kod vas, desetak posta, sad ne znam kakva je kod vas mm -hmm. prosjek je, ima šećer, odnosno, diabetes, kako se kaže, da, š, velik broj ljudi je pretio, velika većina zapravo, klinci se ne bave sportom, ljudi se ne bave sportom, sad su i zatvoreni, izolirani, još manje, znači u ovoj smo, ne znam koliko su bila je bila statistika, koliko smo nabili kila samo u ovoj koroni. Zašto onda takve stvari se ne ubraju kad govorimo, recimo, o, o smrtnosti, recimo, covida ili bilo čega drugoga, nebitno, to je vrlo važan e, e, faktor. Znači, mi govorimo, uspoređujemo nas i zapadne zemlje, Švedsku ili Dansku, Finsku, koji imaju sjajan, prvo, zdravstveni sustav, drugo, puno veću ovo što si ti rekao, svjesnost, odnosno informacije vezane za to šta je sve potrebno da bi čovjek živio zdravo. I onda mi uspoređujemo, ok, kod nas više ljudi umire od covid -a. Da, ali kod nas i puno više ljudi ima šećer, kod nas više ljudi je pretilo, kod nas više ljudi ne vježba i logično je kad takvog čovjeka koji je u startu rizična skupina, teretiš sa virusom, da će umiriti prije nego onaj u Švedskoj ili Danskoj koji ono provodi u prirodi, jede losos tamo i triput jedno tre trenira. I taj dio mi nije jasan. Zašto to cijelo vrijeme ne ističemo? Mi smo u ovo stanje, u ovu pandemiju, ušli nespremni potpuno da, i ništa u cijeloj u pandemiji nismo napravili da bi to stanje poboljšali. Jednostavno smo smislili, e, ajmo se izolirati, ajmo se vakcinisati. Ova dvije ono, stvari, po meni, neće na kraju dovesti do konačnog rješenja. A ovaj dio se zanemaruje, a to je da mi sustavno zanemarujemo svoje zdravlje. Ja, ovaj, onako u koroni, u karantinu sam ispričanu priču koliko sam ja ponosan na moje kolege koje sad su dokazale šta je u stvari fitness svest i pričati o tome, o ovim problemima, sad što si nabrao, koliko je to bitno i koliko su ostali poslovi kad su nas zatvorili i tako dalje, koliko se vidi da su korporativni birokratije koji ne doprinose čovečanstvu. Ono što si sad sve rekao je moj zadatak. Ja kad se predstavljam nekom šta ja radim, ja pričam o tome kako da unapredim kvalitet i dužinu čovjekovog života. To je moj posao. Ne da napravim biceps ili gluteus. To je sporedno. Može i to i tu imam znanje. Ali ove sve, sve stvari što si rekao je jedina razlika koja nas diferencira između skandinavaca i nas je nesvest o problemu. Ono što mi imamo je užasan raz dijabetesa. Pandemija dijabetesa nije pandemija korone. Ne brinite ništa. Pandemija je dijabetesa. Pandemija je inflamacije. Pandemija je gojaznosti. Pandemija je sedentarna načina života. 50% ljudi puši u Srbiji i u Hrvatskoj. 50% da. svaki... I dalje, je. u 21. veku. Znaš, i, i, I ne znam čega sve, ali mogu ovako do sutra nabrajem pandemije. A mnogo pre nego pandemije korona. Tako da, je, ja, kad mi neko pomene vakcinacija, ne vakcinacija, korona, ja rekao, ljudi, ja zadnjih 6-7 godina ja ne gledam vesti, ne čitam novine. Ja ne znam, izjavio sam, smijali su mi se. Ja ne znam koje vrste vakcina postoje. Stvarno ne znam. Jer sam isključio moje misli od toga. Znači, ja radim ovako, ako ja mogu da utičem na to, Bavit ću se tim, ali ako ne mogu, neću svoju energiju da usmeravam. Kao 90% Srbije što usmerava energiju u politiku. Ja ne mogu da utičem na to. A to je onaj mali krug, veliki krug. Tako je. Ja znači, mogu da utičem na moj zajednici. Možeš ovo ostalo što Tako. to kružuje, moraš zanemariti. Ja svoju energiju hoću da dam negdje gdje da ja mogu da utičem. Ja mogu da utičem da pričam o inflamaciji. Kaka je ovdje problem? Ovdje treba pričati o inflamaciji. Zašto? Svetska statistika pokazuje zašto. I imamo uh, ono što smo pričali, znači odnos omega 6 i omega 3 masti na ćelijskom nivou opne je mera inflamacije. Ako imamo preko 4 prema 1, u srazmjeri uh, odnosa, odnosa omega-6 i omega-3, mi smo pod hroničnom inflamacijom. Ono što statistika kaže je da Evropa je negde na 15 prema 1 hmm. u prosjeku, Amerika je naravno znači, 25 da, prema da, 1. Mi ovdje imamo oko 600 do sada izmjerenih rezultata na Balkanu. Hrvatska, Srbija, Makedonija, Slovenija, Bosna. Znaš koliki je odnos? 45. 64 prema 64. 1. 60, I to smo merili medicinske radnike. Ja sam partner u jednoj kompaniji, bavimo se merenjem, prikupljanjem informacije i lečenjem. Naš zadatak je da izlečimo inflamaciju Ajde, u svijetu. Da, da stanemo tu jer je to jedna tema zašto sam da, te pozvao, definitivno. Čovjek koji mi je u biti bio uzor u ovom projektu, Joe Rogan, je prije deset godina pričao o inflamaciji. Ja sam Sluša gledao se, ko zadnje tele tamo, šta je to upala. Ja si mislim, pa svi imamo upale. Da. onda je on objasnio, imaš akutne upale, akutne imaš upute ka, upale kad ti se nešto dogodi, ti pa porežeš se ili razbiješ se ili se istreniraš jako dobro, normalno da će ti se mišić upaliti, Tako. to je normalan proces. Ali imaš konstantno upalno stanje u našim ćelijama, odnosno našim stanicama, koji u biti, prema današnjim saznanjima, kad govorimo o medicini, znanosti i sve, ako govorimo o onom iskrenom dijelu, ne onaj koji tura određene preparate, jer je godinama bio recimo šećeri su bili kao super, su kao estorol nije super, isto da. velika zavjera šećerne industrije. A, prema današnjim informacijama upravo količina inflamacije određuje, odnosno uzrokuje a, rakove, razno razne, znači kancerogene spojeve, a onda posredno i rak, razne druge bolesti kojima ćeš ti reći dijabetes i slično a sve nastaje od, to, od naših prehrambenih navika i nedostatka vježbanja. Tako da tako evo ti reci prvotno kako nastane, šta je to, zbog čega i kako da se ljudi riješi kako da je uopće dijagnosticiraju. Lepo si rekao ovu razliku, imamo, znači ljudi kada kažeš inflamacija, oni odmah to stave u negativnu konotaciju, znači nešto je podupalo. Ne da, ne veri? nije, pa možeš se upaliti se bicepsorio. Ono, to Upravo je isto to. inflamacija. Ono. Znači naš najbolji mehanizam obrane je inflamatorna kaskada koja se dešava kada neki patogen napadne telo, znači neko strani virus, recimo, ili se ono što ste dobro rekao posečemo ili imamo mikrotraumu na mišiću, trenirali smo biceps. Naša inflamacija, to jest citokini i razno razni enzimi krenu i aktiviraju imunni sistem i tako se mi oporavljamo ili lečimo. To je kao oni vatrogasci koje na mjestu upale dođu, ugase vatru, e onda dođu ovi što, što to jest onda dođu ovi što gase vatru i mi smo u balansu u homeostazi, naš organizam funkcionira. Tako se mi branimo. Problem je kad ovi vatrogasci ne dođu. A ne dođu zato što najviše zbog hrane, zato što je proinflamatorna, mm jedemo Koja je to hrana? Procesuirana. Ja znam, ali... Hrana je procesuirana, znači sve što je ukrašeno ukrasnim papirom, što nije cela hrana, ono što možeš da vidiš u pravom obliku i da kupiš, da tako spremiš, I je hrana koja je puna transmasti, mm -hmm. koja je 2013. zakonom zabranjena u Americi i počeli su da izbacuju, koja je puna emulgatora, mm -hmm. emulgatori su kao deterđenti su koji NBA spaju... Brojevi, tako je, spaju vodu i masti. pravi nam haos u mikrobioti, cremnoj flori i tako dalje pune je dodatih šećera. Znači, imamo Skrivenih. Skriveni šećer koji na jednoj studiji uzeli su 700.000 namirnica u Americi i dokazali da preko 80% imaju dodate šećere. Zašto dodati? Iz nekoliko razloga. Zato što prvo menjaju ukusa. Ako je nešto kisalo, ti dodaš u limun šećer mm. i onda možeš da pojedeš limun. tako? To je broj jedan. Broj dva, Prave nas ponovo gladnim. Točno, zbog inzulina, inzulindampi slično Tako je, nivo šećera raste, je, pankres izluči insulin, taj ta insulin potroši šećer, potroši šećer, šećer pituali, i da, moj, tvoj moj zadi kaže, e opet, daj mi ponovo, gladan sam. Znači ti hoćeš ponovo da kupiš to. Znači to je neverovatno koliko imamo skrivnih šećera da nismo ni svesni. U jogurtu, samo pola litre jogurta ima 20 grama šećera. Da, da, gledao sam. A da ne govorim neke najmenici koje ljudi uopće ne bi povezali. Smo kečap je sami šećer, 40%. Gdje piše wellness, okrenite samo, izračunajte koliko, koliko ima šećera i tako da. Fitness, wellness, fit, healthy. Uh, da, sve baš, ove. Sve ove kutije da. sa ovim integralnim keksićima i tako dalje, bacite slobodno u smeći. Znači, hrane je pre bogata inflamatornim stvarima kao što su omega 6, sve pravimo na ulju, sve pržimo, sve pohujemo i tako dalje. Ono što je problem, je što mi nemamo, vatrogase, nemamo omega-3. Zašto nemamo omega-3? Pa zašto nismo, pogotovo u Srbiji, in land smo zemlje, što znači nismo okruženi okeanom ili morom. Do nas kada riba stigne, to je prekasno. A ta riba mora da jede algi, da bi imala omega-3. Pošto je u algama omega-3, a nije u ribi. Mi kad je uzgajamo u ribarnici i kad kaže, evo, onu ribu tamo, ona je siromašna sa omega-3. Također, avokado dok stigne iz neke južne Amerike, on oksidira, izgubi polifenole, izgubi omega-3. Ima četiri načina borbe protiv inflamacije. Omega-3, polifenoli, beta-glukan 3 i beta-glukan 4. Reši, pečurke i tako dalje. Uglavnom, to su četiri ova vatrogasa koje gase upalo. Poslije 1900. godine industrializacije hrane, hrana se promenila. Više to nije cijela hrana, to je hrana koja je prilagađena konzumentu. Zašto? Imaju duže uh, shelf life, što oni kažu. Znači trajanje, vreme jasno, roka. Da, da, da. To su radile emulgatorima, transmastima i tako dalje. Znači, druže, imaju bolji ukus, to je privlačnije za ljude. Uh, idu na dopamin. Zašto dopamin? Znači, dopamin je kada pojede šećer, neurotransmiter dopamin se budi, uh, postaješ adiktivan postajati kao droga? Ne znaš šećer, mislim, znaš sigurno, ali ljudi možda ne znaš. Šećer ima na, najveći adiktivni potencijal, već od kokaina Upravo, da, i od bilo da, da, da. drugog. Ali, dobra stvar je, evo, ja sam se uspio riješiti šećera sad već mjeseci i pol dana, uopće ga ne jedem. Uh -huh. I to slučajno. Znači, ja, ja se zdravo hranim cijeli život zbog sporta, ali imam ono, tu ahilovu petu, jebi ga, dođem na večer, Želim mi ode spavati ranije, ja gledam, ne znam, YouTube, ovo ono i onda krenem jednu domaćicu na politanku i misli se samo ću jednu. Da. A onda me sjebe ova inzulina. Dam, odnosno taj roller coaster, kako kažu, i onda daj još dvije za 20 minuta. Jer mi je mi ga treba odjednom, sad treba, a nije mi do ta trebala ni jedna. I onda krenem za 20 minuta još jednu, pa donesem kutu i onda satrem cijelu. I to mi je se zanimljiv, zanimljiv Reći, mehani, mehanizam kod, kod nas ljudi, kod Hamo mi smo navikli, to jest još smo davno saznali da postoji kontramehanizam između insulina i između kortizola. I mi kad smo pod stresom, naš mozak će prvo da izabere šećer. Da. šećer. Da, jasno, da. I, I ono što je a, zanimljivo je stvarno taj insulin kada naraste, to je ono osjećaj kod devojaka kad raskinu ili mi u karantinu, svi su počeli kupuje neke grickalice, nešto brzo i tako dalje. Pod stresom smo. Mm -hmm. Nije to okruženje koje smo i navikli. Mm -hmm. Kortizol je gore konstantno. Kako mi se lečimo hiljadama godina pre mehanizam? Aha, insulin. Uzmi nešto slatko. Ono što mi sad možemo da biramo je kad uđeš u prodavnicu je 99% proizvoda su slatkiši. <laughs> da, da, da. 99%. A znaš šta je teško? Ja sam shvatio, jako je teško količinski se nahraniti kad izbaciš slatko, recimo Jeste. kod mene. Da. Znači, taj dio bi, ja bi imao dobar doručak, uvijek jedem jaja, avokado, nemam pojma nešto. Ručak mi isto dobro, piletina, riža, me, svinjetina, bilo šta, ali meso, krumpir, uvijek jedem nešto dobro. I onda mi dođe taj većenji dio gdje ja ako ne pojedem 200 grama na politanki ili nečeg drugog, meni treba biti cjelovit obrok. Znači, meni treba, ne znam, one, opet 4-5 jaja, jer kad to staviš u, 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 u Bože, kalorije, to je otprilike isto ko par sto grama uh, mislim da je dvijesto grama domaćica tisuću kalorije otprilike. Znači to trik je, koji radi. realno treba ti znači treba mi pet jaja, svako jaje otprilike sto kalorija, treba mi malo nekakvog kruha, nečega nekoga da ja to sve napravim. I onda sam skužio pa jednostavnije je pojest par na E, ali da ti se vratim samo pa, pa ti na samo da ti reci, dam reci, trik reci, jedan. Reci. Uh, kad god ti telo traži šećer tvoj mozak možeš da preboreš jednim sitnim hakom kako? A to je evo, 10 grama glutamina. Dobro. Glutamin je specifičan suplement, možemo pričati do sutra o njemu, ali 10 grama glutamina i kombinuješ sa nečim masnim. Ajde, to bude koštunja voće, možeš i mlečne masti čak malo da pojedeš, malo samo. Znači, 10 grama glutamina, to su aminokseline, e, jako znam. brzo ulazi u krvotok e, i tako mozak je već se zadovoljio i uz nešto masno. Nećeš imati Nikakve potrebe za šećerom. Kad god ti se to desi, seti se toga, napravi u vodu 10 grama, uzmi par koštovnih voća, popine eks i čeka da vidiš šta će se desiti. Znači sve u tome uh, u da, u da zadovoljiš mozak. To nije percepcija, to nije ništa subjektivno u smislu misli to. Da, da, to je neurologija. Znači, na, mi tražimo energiju, energija se dobije jako brzo, brzi su šećeri nećeš ti uneti protein koji se 4 do 6 sati razlaže da, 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 i pretvara da. u aminokiseline, ulazi u, u, u krvotok i tamo nešto ovaj, služi i nekad za energiju. To mi je najbolje fora ono, ajde, na, dobro, uzmi si proteinsku pločicu, Stari, ako ja uzmem pravu proteinsku pločicu, neće se zadovoljiti jer mi treba 3 sata da mi uđe u krvo. To kako uzmem onu koju ja volim, a to je ona iz dema ili od nekud, da. koja ima 40% šećera, onda mogu i uzeti jednu napolitanku. Isti mi je vrag. Yes. Yes. samo što su ovdje dodali malo su Pa to ti kažem. I to je um, e, i onda sam ti ja vidio, i ja odlučio riješiti taj problem, a poticaj mi je bio jedan video koji sam vidio isto jako, jako dobar na YouTube, ima milijona već pretplatnika. ova govori kod ti o prehrani, o zdravlju, o, o, o razno raznim kvalitetnim temama i čovjek kaže, imaju dosta cijena videa bilo ima ne znam 5 milijuna pregleda video, kaže što se događa u vašem tijelu ako 30 dana samo ne jedete šećer? I ja si mislim ok, idem vidjeti. I onda opet objasni lik na početku taj dopaminski potencijal šećera Aha. i kaže treba će vam 3 do 5 dana da riješite križu i stvarno prvih 3 do 5 dana je ono onak baš si krenki na večer ako Aha. bi htio onak daj, daj mi malo šećera ali viš nisam znao ovo fora s glutaminom i kaže lik nakon toga i sad ide po danima, Pa će ti toliko, stabilizirat će ti se ovo, krvni tlak, masnoće, kolesterol, inzulin, omjer, omega 3, omega 6, sve je redom, kaže. No. I kaže, osjećate se bolje, imat ćete više energije, a manje šećera unosiš. I ja reko idem probati. I stvarno, istina živa. Evo sad sam... Imao sam dva dana ono, u tih 45 gdje sam se stvarno razvalio sa kolačima i to sve, ali dva sam si dana priuštio i to je to. se puno bolje. I savjetujem to svakome. A i to je jedan od ključnih načina za smanjivanje inflamacije. Nemojte jesti procesirane šećere. Evo. Upravo to. Ono gdje je jedino dozvoljeno, i evo još jedan trik, kada imaš napad šećera, strpi se do momenta posle treninga odmah. Posle treninga je telo u jednoj specifičnoj situaciji. Imali smo jedan stres, potrošili smo glikogen iz jetre, cirkulišući glikogen, a, iz mišića također, znači tri načina skladištenja glikogena. I sad, naravno nismo ga potrošili s potpuno mali procenat, ali opet ono što mi nadomestimo tad, možemo da nadomestimo čak i poželjno sa šećerom. Zašto? Zbog opet insulina. Mm -hmm. To jeste hormon koji... A, nam kaže ok, ako je previše šećera sad ću da da skladištim u adipocite znači u masti mm -hmm. ali to jeste najanabolički hormon koji kao tsunami talas ide i sve što je u našem krvotoku aminokisele i sve ove prave stvari pre treninga što unesemo on gura i potiskuje u mišićnu ćeliju on je kao ključ za mišićne ćelije tako da nama treba taj insulin posle treninga zbog toga ljudi piju dekstrozu maltodekstrine i da, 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 tako da, dalje da, dakle, e ja sad šećer, ja, ja, bi volo, ja bi živeo na slatkom ja imam taj problem. I ceo život sam takav. I ono što ja kažem, ok, jede mi se slatko, ok, kad treniram, treniram za tri sata, strpi se, kupi onu, ne znam, na pitu sa nekim, ono što, što obožavam, puna šećera od, od, gore, stavi u slačionicu ja imam sistem nagrade. Znači, ja treniram i sad moraš da zaslužiš onu pitu tamo. Znaš da ti u slačionici i onda pojedem to tamo u slučionici. Mi svi treneri koji znamo materiju, mi jedemo slatko u slučionici. I onda ovi ljudi što dolaze, što vi jedete stalno slatko? reko, ne, mi to samo posle treninga u slučionici. Znači. Jer to pojedemo, popijemo 30 grama whey proteina zbog brzine apsorpcije, zbog brzine jasno. ulaska. Jer kad bi pojeli neko meso, to nam treba 4-6 sati, sad nam treba nešto. I, i taj insulin da nam što, vi, što brže u stvari ugura te amekseline koje smo razradili do tada u Mišićne ćelije. Jer tad onda prelazimo iz katabolizma u anabolizam. Aktiviramo taj mTOR, to je muscle growth pathway, menjamo ceo sistem da se izgrađujemo. A na to nam insulin izuzetno pomaže. Tako da, ako ti ne treba sladko glutamin i masti, ako ti treba, onda ga sačekaj poslije treninga jer će ti tada biti dobro, neće moći telo da pretvara u masti, jer smo već u deficitu sa glikogenom, znači nadopunjuješ svoje rezerve brži oporavak i reakcija insulina. Mm -hmm. Šta kažeš na, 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 na pH organizma koji je također vrlo bitan i kažu da kiselost organizma u biti još jedan od razloga nastajanja inflamacija, a onda posredno i kancerogenih bolesti i sl. Kiselost opet dolazi od unošenja šećera i razno raznih stvari. Ona se može spriječiti recimo čudno, ali istinito. Ja na tašte jedem uvijek, napravim si ogromnu limunadu ili nešto, ili... Uh, bazno kiselo. Tako je, bazno da. kiselo i onda ti on, ne znam kako to funkcionira, taj dio ne znam, ali znam da pomaže i stvarno pomaže. Znači, ja recimo nikad nemam uh, gastritis ili kiselinu, kad se ujutro na rokam limuna, što je nevjerovatno, ali nemam. A to o, je ovaj, jedan i od osnovnih savjeta, ono mlaka voda sa limunom. Da, da, da to, to radim, baš da, to radim. Da, da, da. To, to radim. Um, šta sam ti opet sad pita, da, vezano za... za, za za, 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 za kiselost razumije. Tako je, da. E, kakvu hranu preporučaš, onda na bazi, kad smo sve to sad ispričali, kako se ti hraniš, pa. šta ljudima preporučaš da izbjegavaju, a šta da uzimaju definitivno? E da, znam šta sam te ti upitao, sad sam se sjetio, malo sam se e, masti. Znači, govorili smo tu o proteinima, Govorili smo o tome da treba izbjegavati procesirane šećer, naravno imamo namjernice koje imaju šećera, poput recimo batata, krumpira, koji isto ti vjerojatno konzumiraš, koja, da, koje da. su dobre. A onda s druge strane imamo cijelu porodicu masti koje su 30-40 godina bili stvarno ono, sotonizirani od strane i svjetske zdravstvene organizacije, u ujedinjenja američkih, mislim se tako zove, asocijacija američkih liječnika i slično. Na kraju se povezao, poveza, odnosno na kraju su zaključili da je to sve bila u biti jedna velika teorija da, zavjere da. i da su šećeri ti koji se kroz jetru pretvaraju u masti i oni su krivi za začepljivanje uh, ovaj, vena, ne sam kolesterol. U biti su prva istraživanja, koliko sam čitao u nekim knjigama, bila, su shvatili da Najmanje kardiovaskularni bolesti imaju recimo Japanci koji uzimaju najviše kolesterolne hrane iz ribe, iz sušija, iz tune i sl. A gle, vraga, oni uopće nemaju kardiovaskularni bolesti, a Ameri koji uopće ne jedu toliko masno, nego jedu više slatko, u jebote oni su najdeblji. Na. A, šta preporučuješ od od hrane ako možeš se na, na ovaj dio o mastima, koje su dosta bitne i za funkcioniranje mozga i za izgradnju mišića i svega nešto? Pa znaš kako, opšta preporuka je jedan, gram masti po telesnoj kilaži. Jedan gram masti, zbog čega? Kad pričamo o mastima, pričamo o endokrinologiji, o hormonima. Mm -hmm. O hormonima, da. I iz holesterola nastaje ta estrogen, testosteron, ne se bore uvek ko, ko će da nastane pre i tako dalje. Tako da ako mi smanjimo masti u ishrani ispod tog jednog grama, mi ćemo imati hormonski disbalans nakon nekog vremena. I zbog toga je bio problem taj. One priče o trigliceridima, i tako to, to je, ono što si rekao, uveo si dobro u priču, je jedna teorija zavere industrije šećera koja je jeftinije za proizvodnju, bolje se prodaje naš, i biznis je u stvari, evo, da skratimo priču cijelu. Tako da od masti i zasićenih i nezasićenih apsolutno ne treba bežati. Mm -hmm. Imamo jednu, jedinu opasnost od masti, a to je kalorijska vrednost. Mm -hmm. Znači moramo znamo količinski mi kada evo vizualno gledamo ovako ono koštunja u oči i ovdje kad gledamo te neke pite ili šta, šta, voliš na politanke, znači moramo znamo da ovdje znači, ima više kalorija jer mm. je 1 gram masti 9 kilokalorija, mm. dok je 1 gram šećera, e, ugljenih hidrata ili proteina 4 kilokalorija alkohol sa sedam i tako da. Znači, e, samo treba da pazimo na količinu. Ono, zato sam on, krenuo priču sa 1 gram po telesnoj kilaži. Znači, ako ja imam kilograma, oko 100 grama masti ja moram da unesem. I to se sad radi kroz, kroz aplikacije i tako dalje. Ja ću svakako uneti zasićene uh, masti. Znači to, to vi budete sigurni sa ovom iskreno 21. veka, ne brinite uopšte. Ono što je, treba da brinemo je s tim nezasićenim da. Tu, tu imamo napolin mono, nezasićene i tu je onda omega 3 i tako dalje. I tu sad dolazi u, u uh, suplementacija, nam pomaže, onda kada nemamo izlaza na, na, na neki prirodan način. Mm -hmm. Zbog toga služe suplementi. Su, suplementi su dodaci i ishrane i e, postoje određeni deficiti na svjetskom nivou, kao što to deficit magnezijuma, deficit vitamina D, deficit cinka, gvožđa, omega-3 i tako dalje. I tu dolazi obzir onda taj deo suplementacije. Tako da bi možemo masti da jedan deo nadomestimo kroz suplementaciju, recimo omega-3, neki kvalitetni uzmimo, ali to mora da bude neko voće, ali ne treba da bežimo od masnih mesa, zasićene masti, životinska masta. Ja pri pri pripremam na svinskoj masti, ja, domaćoj. Sve. Ja, sve, sve, bogate, o, o, nutritivno je bogata. I ono da ti odgovorim na ovo prethodno pitanje, što sam pitao kakva hrana treba da bude. Hrana treba da bude bogata makro i mikronutrijentima. Mm. To je kraj svake priče. E sad, to onda ide u dubinu da objasnim malo šta je to. Znači, postoji hrana koja je bogata energetski, a siromašna mikro i makronutrijentima, to je recimo McDonald's. Uh -huh. Taj jedan burger mnogo košta, u smislu mnogo energije ima. Ali nije, ali vrlo je siromašan mikro i makronutrijentima. Šta to znači? Mikronutrijentima, vitaminima i mineralima. Zašto je? Pa prvo nema vlakana. Ako nema vlakana, ne možemo da prenosimo te uh, vitamine i minerale. Drugo, to je obrađena hrana, termički. Kubi se određeni vitamini i minerali treće je to povrće je upitno kako je gajeno masovna proizvodnja i tako dalje isto je osiromašćeno. pa zemljište je osiromašćeno. i kad sve dobro radimo mm. ono što sada se vratim znači sve ide protiv nas e sad ono što mi možemo dobro ok ajde da unosimo više povrće i voće zašto pa povrće i voće ima nešto zove polifenoli antioksidansi ima vlakana ima vitamina ima minerala mi se tako borimo protiv svih ovih procesuiranih stvari koje, znači nama trebaju ti vatrogasci. Nama treba nešto da ta vlakna da spusti malo šećer, da bolje provedu te minerale. Mi imamo e, dokazano iz, da, da unosimo, ne znam, potrebno nam je 25 grama vlaka na dnevno, mi unosimo 10 ili ispod 10. A previše uloz, u, unosimo so, šećer, transmast, emulgator i sve ovo što, omega 6 i tako dalje. Tako da je potrebno samo da s druge strane imamo, to je opšti rat koji, koji vodi organizam. S jedne strane su antioksidansi, vlakna, vitamini, minerali, hrana bogata makronutrijena, znači protein životinjskog porekla, zbog bolje iskoristio se anmikseline i tako dalje, ta zasićena mast, nezasićena mast i to sve. A s druge strane imamo ovu procesuiranu hranu, imamo stres, imamo način života koji nije prilagođen čovjeku, imamo sedentarno sad što mi sedimo i pričamo, ono što je statistika iz Amerike, prosječan Amerikanac sedi 10 sati dnevno. To je neki kancelarijski posao. On ustane, sedne da odmori, sedne u kola, ode na posao, sedne na poslu, sedne na kola, ode nazad kući, sedne u sofu i gleda TV. I mi imamo ovaj, takve ljude kojima treba pomoć. A pomoć im treba kroz fizičku aktivnost, broj jedan, kroz svest o tome što mu se dešava, tom čovjeku će se desi, pa šta će prvo da se desi? Ući u hormonski disbalans. Znači, nema više libida, nema više žena, žena seks i tako dalje. To ne postoji, testosteron mu pada dole, kortizol mu raste, on je pod stresom, gubi smisao za život. Šta mu se još dešava? Pa boli ga sve živo, lumbalni bolni sindrom. Skraćuju mu se fleksori kuka, atrofiraju gluteus i atroficez brah i zadnje loža. On ima problem s leđima. Šta mu se još dešava? Pa vrat mu je izbačen, telefoni i tako dalje. Jedan centimetar vrata, deset godina je kičma starija. šta mu se još dešava? Uči se to Bože, kad se ja još ja gledam, oprosti, prekinuo sam te uvijek u podcastu, uvijek ovak se zapiljem. Da da, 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 da. ti sve, moram se ispraviti. Kad da sad ima pa... one vežbe za vrate, znaš, ovaj pri... to, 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 to. to. Ne, to je sad, ne, ne. I sad vidiš da, da uopšte nije lako. Uopće nije pokret, lako. A svi radi o, ovaj pokret za jačanje vrata. Da, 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 isto. Ovaj pokret, malo da, ko što, radi. Sad ću se ovak ispraviti. Da, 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 da. Ima, ima vežbice za to. Daći ti. Ja radim dosta. Ja im isto taj. Zašto sam bio košarkaš ili, ili u boksu smo svi. Da, pa uvijek, uvijek na, na, počeo to. E. <laughs> Svaki sport ima svoje ovaj, loše tamo. strane. Da, da, da. Svaki sport ima svoje loše ovaj, strane. Tako da taj čovjek je u jednoj velikom problemu. Ne samo sociološkom ovo nezainteresan za život, nema motivacije, progres, ne zanima ga više žena dalje nego problem sa zdravljem. On ulazi u risk zonu koje Postao je gojezan dobija 2, tri kg godišnje koje su masti, ono, bele masti, potkožno da, masno da, tkivo, da, da. dobije visceralne masti između organa. Ćelija mu, masti mu se jetra. Tako je, ćelija postaje inflamatorna, masti mu se jetra. Bravo. Ima sklonost ka insulinskoj rezistenciji na početku, pa onda dijabetes tek tipa 2, slabe mu kosti, nije fizički aktivan. to Tako je. I on ima ogroman problem sam sa sobom. A, a ovo sad što sam rekao, treba ogromno znanje da ga on reši. I treba isto toliko ogromno znanje da ga on uopšte preventi, da, da preventira. Da ne dođe u tu situaciju. Ko nama priča o ome? On, neko ti je rekao, idi radi, zaradi za život, ima i porodicu, religija, idi u crkvu, živi kako treba i to je to. S takvim sad životom u 21. veku, saobraćaj, sofa, TV, brige, korone, stres i tako dalje, tako izgleda jedan prosječan čovjek. I mi smo tu da osvestimo tom čovjeku, čekaj, pa fizička aktivnost je broj jedan, znači kreni u tretanu, zainteresuj se. Ne zato što ti trebalo, ne zato što izgledaš dobro, ne zato, nego zato što će da ti promeni život. Znači nova stvar, neki progres će da ti ponovo prokrene taj dopamin. Taj dopamin će da te malo motiviše, da osvajaš malo više, znači da treniraš malo više. Novo okruženje, teretana, ljudi koji rade na sebi, koji su pozitivni. Jesi vidio ti nekad sto negativnih ljudi u teretani? Ne. Nema, ne. tamo ljudi rade na sebi. Imaju progres neki. Nešto su došli da urade na sebi. Moje menjaš okruženje. Kad promeniš okruženje, ubaciš fizičku aktivnost, zapisi još dva mjeseca i desit će ti se promjena i na hormonskoj ovaj, u sferi i u raspoloženju zbog toga i u produktivnosti i u mislima. Kad ti se to desi, onda ubaci ishranu malo, onda vidi koji su suplementi još dobri za tebe i onda ćeš da promeniš život. Kad ti se to desi, onda uvedi navik, jutarnje navike, večernje navike. Kad ti se to desi, e onda poboljšaj san. Nauči kako da spavaš. Najpocenjenija stvar za naše zdravlje, dugovečnost i performanse, oporavak, je san. Ni, nije najpocenjenija. Nedavno sam gledao kod Rogana čovjeka stručnjaka za san i prema Onome što medicina sada zna, san je jedan od ključnih stvari za toliko koliko će živjeti, znači Jest, i za zdravlje za koliko će živjeti. Tu su mislili ono, spavaj pet sati, nije, to je okej. Okay. Ne, kaže ono osam sati dobrog sna je ključno ako hoćeš dugo živjeti i liko objašnjava i to su tek nove spoznaje jer tijekom sna tebi se regenerira pogotovo tijekom REM faze sna, samo u toj fazi se može regenerirati određeni dijelovi i čalč, stanica i mozga. I onda je on to objašnjavao, da sad ne izlazim iz svog Evo, vidim. nekih znanja jer ih nemam, ali znam da je to tako. Da, da. ono što je uh, debate, i ja volim što se sad priča o tome, zadnje dve godine i ovi preduzici, Elon Musk, ako, ako prati Jeff Bezos i tako dalje, pričaju o, o važnosti sna. Pre je bilo, kada se vratimo da. pet da. do deset godina je bilo, spavat ću kad umrem tako, i tako dalje. Znaš, ne, ja da. sam preduzetnik, hustle i tako dalje. Ono što je sad dokazano, pa nije bitno samo ni koliko spavamo, da je to tih 8 sati, nego na koji način, kako mi ulazimo u to. Koliko minuta nam treba latentno vrijeme ulazka u san. 12 do 15 minuta je idealno. prije toga si pre, pre, preumoran. Poslije toga imaš problem sa snom. Istno. Imaš određene tehnike. Na mom profilu ima jedan video, 14 savjeta za bolji san. Savjeti kreću od ujutru. Ono što bolji san radi je pao glimfatički sistem, čisti mozak sa tim aglija ćelijama koji su kao ono čistačice idu i te otlanjuju amiloid beta ćelije koje ako se nakupi imaš Alzheimera, imaš rak mozga i tako dalje. Znači, posle toga imaš oporavak svih živih tkiva. U toj REM fazi se luči 70% hormona rasta. Da, Hormon rasta zovu eliksir mladosti. Tako. Obnavljati organe, obnavljati tkiva, obnavljati kosti, ligamente, hrskavice, mišiće. Pinalna žlezda proizvodi melatonin. Melatonin te uvodi u dobu san. I žlijezda proizvodi hormon raste, jel' tako? A, pinalna žlezda proizvodi dimetral triptonin, DMT. Tako je, DMT. DMT, da, da, DMT. da, u biti koji... Da, da, koji da. To će ne dao, da, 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 DMT koji se e, izlučuje isključivo kroz REM fazu sna i on u biti je jedina stvar koja oporavlja mozak i može uporabiti razno razne stvari, tako da... Čudno. Evo pogledaj DMT za tebe knjigu. Da, vidio sam, vidio na pamet. Evo me, ovaj, 15. decembra je Vaska, o, pa ću malo da i Metal Triton na... Si bio? Ovaj, pa evo sad idem. Ja se spremam, 7 godina nisam bio. Imam i trta me. Čak... E, mene više, ja i isto bilo. Meni je je sestra je bilo uvijak uvijak ovaj poklon, uvijak. Uvijak. inače iz Peru. A čekaj, ići ćeš baš na, na, na obred, ćeš ići na, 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 ovaj sintetični? Ne, ne, baš na cijel obred. Na dve nedelje i tako dalje. Jer... Da. Počinje mi uskoro prije. U stvari, a, ja sam već probao da... sintetični? Jer ne. zato što, koliko sam gledao, pratio, a stvarno jesam to proučavao. Sintetični, odnosno sintetični, on je sintetični, on je samo sintetiziran. Može ga se, DMT se ljudi može iz vode sintetizirati. Iz bilo čega. I u svakoj biljci. U svakoj biljci, trave. Imaš na youtube može ga izvode izvadi. izvaditi. je, ono, da. Ja. Ima kemijski proces. I kažu da taj, um, ako hoćeš se upustiti u to, da možda je bolje, jer, jer taj sintetični, odnosno, kako se kaže, ekstrahirani DMT uh -huh. u prahu je tek, Uh, poznat nekoliko godina, odnosno desetak ili ne znam koliko godina, jer prije nije bilo toliko istraživanja jer je DMT uvijek bio smatran drogom, odnosno uh, nečim što je ilegalno u biti. Oni su tek počeli istraživati, shvatili da ga mogu istrahirati iz bilo čega i ljudi koji su koristili, odnosno išli su na baš obredaj o aske, uh, kao što zna biti neugodan prvi, i povraćanje i slično, da je i dugo, i, i ta cijela procedura traje dugo, i taj sam, o, o, kad si ti jednom uzeo DMT, kad uđeš unutra, to ti izgleda kao prav vječnost. Možda je, kažu, bolje krenut sa ovim, estrahiranim, mm. u biti on se puši, e, navodno e, padneš u taj nekakav DMT stanje koje traje 15 minuta, tebi to izgleda kao 3-4 sata, imaš cijelo putovanje, više manje svi imaju isto, vidite, to nešto bijelo tamo i onda razgovaraš sam sa sobom, prođeš kroz faze života i u konačnici, ovaj uh, se digneš nakon 10 do 15 minuta i ništa ti nije znači niti imaš bilo kakve posljedice ono možeš nastaviti sa danom Neko te mora paziti biti sa strane pored okay. tebe moraš biti u ugodnom okruženju glazba toplina sve da ti je ugodno znači di se dobro osjećaš jer o tim uvjetima u biti ovisi kakav će tvoj biti trip. Ja sam u jednom trenutku bio, stari ja sam bio toliko oduševljen sa tim svim šta se tu događa, meni je to bio put u neki novi svijet. Bio sam, nevjerojatno bi bilo da ljudi uopće ne znaju da to postoji, da postoji cijela jedan taj način funkcioniranja izvan ovog svijeta. I onda sam ono, u jednom trenutku odustao, jebi ga, ne znam ono, bilo mi je možda pre ekstremno. Ne šta, ja... Soli, i... malo sam se zapričao Da, da za ne, ne, vidi. I... Uh, ja idem na ovo, ovo prvo, znači postoji cijela ceremonija i tako dalje. Ljudi dolaze iz Perua, onako je u šumi, lepo je na iskustvu, jedva čekam. Mislim da sam spreman. Ono što sam ovaj, se sad setio je Tyson kad priča kod drogana kad je on popušio DMT. Da, da. Meni to, ja sam to gledao na 30 to smešno. užasno smješno. Način na koji on to priča, kad je ušao u voz. Da, da, da. I kad je rekao onom kao, e, kao, ja si ilazim ovde. A ovaj je pokao, sorry mate. Znači <laughs> kao, ne <silo> si šta? <laughs> kao jebiga, brate. Si se, da, da, da. E, to, kad on priča, to mi je nevjerovatno. Uglavnom, ja već duže Ali vreme... su stari priče, ljudi, recimo, uzmu DMT, recimo, ja uzmem i ti uzmeš i mi padnemo e, u tu komu drugačka. i međusobno da, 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 komuniciramo da, da, da. bez da, uh, mislim, bez da smo povezani, nevjerovatno. Vidi, o tome je pričao Nikola Tesla, uh, Einstein i tako dalje. Put kad druge dimenzije, usijavanje pindulne žlijezde, pravljanje električnog kola, taj lučenje tog da i metal triptonina i tako dalje. Postoji kroz tri načine meditacije, disanje i uzimanje, hemikalije koje aktiviraju. Tako, možeš i kroz, znaš da ima um, onaj jog, jogger strip, kako kažu oni koji jogiraju uh -huh. uh, i pogotovo maratonci. Znači oni u jednom trenutku su takvoj muci nekakvoj da im pinalna željezda počne izlučivati DMT i oni su na tripu i zato se to zove, mislim da se zove Jogger Strip ili tako Aha. nešto i oni uđu u, u onu sferu baš, baš ono. Ima dva biološka načina kad mi sintetišemo više DMT-a u toku života. Žensko u vrijeme trudnoće, što trudnici, znaval. da, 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 i mi kada umiremo. Je, je. Znaš, ono, je kada, je, ti, kada one priče, recim, je, to je, recimo, od mog pokojnoj dede. I, on i od moje nije, mame, isto. Da, ovaj, zadnjih trenutaka on prošao mu je ceo film je. naš koji je bio neki drugi film i gdje je on pričao s nekim i tako dalje. To je čist dokaz tog da ime teletriptoni na koji odvodite od svog tela i u nekom drugom si svetu. Moja to mama ono... ti ne zna ništa o tome. Da. ženska ti je prije puno godina, Imala je neku rutinsku operaciju u kile i to se inficiralo, dobila je sepsu. Mislim, otiš trebala je se vratiti dva, za dva dana iz bolnice. No. I, I skoro je umrla taj dan kad je dobila ono. Dosud su joj vadili gnoj šakama koliko se to inficiralo. I ona kad je došla doma, mi smo bili klinci, a sjećam se da mi je to pričala i onda mi je to pričala više puta kasnije. Ona ne zna ništa o DMT-u, ne zna ništa o ničemu. Kaže, u jednom trenutku se samo izdigla iz sebe, vidla se kako leži dolje ovaj, ono, u bolnici, spojena na te sve cijevi i na sve to na šta je bilo. I kaže da ono, prošao je cijeli život da je prošla kroz život, kroz sve te emocije i u jednom trenutku se samo vratila nazad, da. nije umrla. I sad sam gledao, ja sam puno čitao onda o tome, znaju recimo uh, uh, ronioci koji u podvodne špilje idu i u jednom, jednom trenutku recimo izgube se, izgube onaj špagu kojom se vraćaju nazad i u tom trenutku im se pojavi, oni su pred smrt, jednostavno su u takvoj fazi i nestaje im kisika, ne znam šta već, pojavi im se neka osoba koja su zapravo oni i samo ih vuče za ruku i izvuče ih na pravi put. Tako da su ljudi zaključili, koji se bave s tim, da u tim kritičnim situacijama, kad tijelo izlučuje pred smrti, ili u baš nekakvim ekstremnim situacijama, izlučujemo DMT da nam zapravo spasi, jer mi dobijemo taj novi entitet koji je lucidni od nas ja. u tim trenutcima. Sad ne znam da li sam dobro objasnio, ali vi, do, oči, šta Jako ima smisla, jer mozek, koliko god mi mislimo da smo mi ljudi drugačiji, da smo emancipovani, da drugačije živimo od životinja, mi smo i dalje biološki na nivou da naš mozak ima samo dve funkcije prva funkcija je preživi tako preživi je. u svakom trenutku tako druga je. funkcija je razmnoži se to su dve osnovne funkcije kad upoznamo neurologiju na kao nauku naš mozak samo radi na preživi i razmnoži se svi, svi principi tako da itekako ima smisla i to sronicom dokazuje ovde kroz disanje a, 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 kroz a, meditaciju ja sam, ja sam prvi put doživio kroz Hof disanje imao sam ekstremno intenzivno Hof disanje, šest rundi na seminaru gdje sam ja imao sve simptome odlaska iz mog tela. Simptomi su što oni kažu t rex legs, znači grč prstiju, grč također prstiju, oči su mi se okrenule, beonjače i tako dalje. I meni je instruktor to rekao tek poslije dva meseca. Ja vidim da, pošto oni tamo broje, znači krenu od 60, pa odbrajavaju nazad, 50, 49... Kad vreme, kad udakneš, izdiš. Ja vidim, probudio sam se ono 8. Kad je 8? Čovječe, kad je prošlo onih 50? I to mi se tri 4 puta desilo. I ja onako, ok, oksitocin je neverovatan posle tog Oksitocin je hormon ljubavi i tako dalje. To je se kroz zagrlja i to je neverovatan neki doživlje koji si ja doživio posle toga. Ta, ta emocija, taj osjećaj, sebe i ljudi oko sebe. Navodno ovaj, i Nav, kroz ples, jesi čuo? Kroz ritam, ples. U Africi recimo ovi šamani često su dolazili do nekakvih stanja bez same ajoaske. Jednostavno kroz meditaciju, kroz, kroz, pokretis, kroz pokret, ritam. Ovdje ritam, isto da, bubnjevi, bubnjevi, to, bubnjevi disanje. I uglavnom, ovaj, posle dva mjeseca mi se redi na čovjeku i kaže E, pa sam ti ja rekao jesi ti otišao. Kao to se dešava redko, ali se desi. Vidio sam nekoliko slučajeva ljudi koji uh, se prepuste. Mm -hmm. Ja sam bio na dva seminara. Prvi put mi se ništa nije desilo. Kad je došlo do toga, onaj osjećaj, znači, svugde te onako pecka, ono koliko beta lanin, toliko si hiperventiliran, toliko ti je ono puno punci vazduh, kiselnika, menjaš CO2 i tako dalje, da se u jednom trenutku uplašiš jer počne da te da te boli, da te steže, kao da ti nešto prelazi preko ruku, neki teret i tako dalje, i kad strah te vraća mehanizmom. Da, da, to je ono naše da, da, da. preživljavanje. A drugi put sam rekao, e, nek umrem. Ajde, mislim, ajde do kraja, nek umrem, nema veze. O, sam živeo. I tad mi se desilo to. I to je onako... To je kao hipnoza. Imao sam tu jednog majstora hipnoze i on je rekao, znači, niko ne može biti hipnotiziran ako ne želiš to. Znaš to? Aha, aha, Znači, aha. ako ti sam ne želiš biti hipnotiziran, niko te ne može hipnotizirati. Znači, da. ti u svojoj glavi moraš imat uh, sklop mentalni da možeš biti hipnotiziran, odnosno da ti želiš se prepustiti nekom drugom da te gajda. I to je uvjet, kao i ovo. Da. Ti ako ne želiš, ako nisi, ako si zgrčen, ne možeš. Ako nisi potpuno opušten i ako nisi unutra, ne možeš, jednostavno ne odeš. Mora ta svest, taj prednji režanj koje je analiza i koji je komandant da dopusti podsvesti i da uradi svoje. Jer ta podsvest onda prepoznaje te teta moždane talase ili tamo gama kad se usijamo i to onda dolazi do tih nekih transformacija. Ali to je neka priča. Ona. A šta kažeš na to? Evo zadnje pa ćemo završiti. Baš smo zaglibili u DMT, jesno. to uopće nije bio plan. Da, da. Kažu ljudi da DMT iskustvo ti promijeni život za sva vremena. Da mnogi ljudi nakon njega postanu puno bolji, puno uh, emotivni, puno toplije osobe, puno više imaju empatije, razumiju. Sve a razlog je taj što oni tek tada shvate koliko su biti mali u odnosu na ne svijet, nego na taj svijet koji doživiš tamo. I onda kaže čekaj malo, ok, svijet je velik, ima nas ne znam koliko milijardi, ok, tu sam nešto znači. A kad ovo vide, šta je tu zapravo, šta se događa u mozgu, da ono, zabriju, ok. Ono. I da se ljudi nakon toga više ne boje smrti. Jer kad to vide, shvate da smo dio nečeg većeg i da je smrt potpuno nebitna. da na neki način. Tako da su to dvije nuspojave koje su biti jako dobre. I naravno to da se možeš, si sam iskreniji prema sebi, da mnogi si poslože život, jer sam si odgovore na neka pitanja koja si ovako nemaš ni hrabrosti, možda nemaš ni vremena. Koliko mi moderan čovjek ne. ima vremena sam razgovarati sa sobom? Znaš, jako malo. Ti kad ono legneš na večer pred spavanje i kad ono razmišljaš, meditiraš o nečem, onda možeš biti iskren, možeš biti temeljit, možeš se um, u biti baviti svojim problemima, što mi često u brzom životu ne, nemamo e, taj luksuz i onda kad kroz DMT prođeš, znači ljudi kažu ti prestanu se bojiti smrti, postanu bolji ljudi i jednostavno si odgovore neka pitanja koja su to ih su... učila. Znaš šta je, ovaj, <clears throat> filozofija je sljedeća. Je mi dobimo objektivnu sliku, objektivnu percepciju. Nama mi preživljavamo konstantno. I od tog preživljavanja mi ne stignemo ništa drugo da vidimo. Neko nam je rekao da moramo da radimo za neku monetu koju se zove novac. I da moramo tako da provodimo dan u tim, trka, frika, postali smo mnogo brzi. Ta vremen, dimenzija vremena nam se onako sjebala totalno. I onda te neko uzme iz ovoga i stavite te ovdje ovako. U objektivnu percepciju i kaže vidi ovo je zemaljska kugla, ovo su ljudi, ovo je neka svrha. Pogledaj koliko si daleko od ovoga, pogledaj koliko si mali, pogledaj empatija, svi smo energiji, svi smo zajedno. I kad ti dobiješ tu percepciju koju ti ne možeš da dobiješ od, od ove, ove, brzine, e, tu se ljudi onda promene. Zato što vrijede da postoji nešto i drugo i dobiju neku svrhu i dobiju neko postojanje i tako dalje. I jako je zanimljiva ovaj, ta cijela oblast. Ja sam, isto kao ti, izučao je dosta i evo sad sam konačno ovaj, spreman da ajde, se upustim, da probam jer mi se desilo u životu kao i sve što mi se namešta u životu u određenom vremena. vremenu. Ja sam samo naučio da, da verujem mom tajmingu života, prišla mi neka devojka da me pita za ovo što imamo oko ruke. A ovo što imamo oko ruke je poklonila mi moje rođena sestre koja je bila u Peru i radila ceo tredmar šaman iz Peru u prašu je živjela dve nedelje. Da, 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 I onda mi je prišla i ovaj pitala me i ja sam joj objasnio šta je. I ona kaže, pa dobro, pa jesi spreman? Kaže, šta ti znaš o tome? Pa kaže, ja sam bila še sem puta. A nemoj zeze. Da. I kaže, uopšte te nisam pitala zbog ovoga, ne znam ja šta je ovo, nego mi ono, jer ako jesam, kaže, pa dobro, ima za 20 dana. Jer ako prijavljujem, siguran, 100%. I ja volim kad mi se takve stvari Svaka dešavaju čast. u životu. Koja... Ne, meni samo pratim svoj, svoje znakove pored puta. I sva, uvek mi se tako dešava. Pričali smo o jednoj bitnoj temi koju sam htio razgovarati o tome. S tobom, bože, već mi se plete jezik. Bio sam ekipa na 24. Pogledajte me uskoro. vezano za FNC 4 Armagedon finale koji su na redu sada u Osijeku, pa mi već i glas mi puca i sve, <coughs> i pričam gluposti, e, o disanju. Uh -huh. e, znači, disanje i kroz Wim metodu, nije Wim metoda samo disanje, nego i hladna kupelj, odnosno kupka, ali uopćenito disanje, mislim da ljudi e, nisu svjesni koliko je ono bitno, uh -huh. e, koliko ga podcijenjujemo, koliko se s njim ne bavimo. E, meni je otkrio važnost disanja Leonard Pietra, i to sam ti rekao ranije, čovjek kojeg iznimno cijenim znači naš najpoznatiji boksački stručnjak čovjek koji odgoje hrpu šampiona svjetskih prvaka i sl i on je kad sam došao kod njega u, u, u dvoranu mi objasnio koliko je unos kisika izuzetno bitan za regeneraciju tijekom treninga poslije i općenito kako čovjek diše inače ko mali sam imao ko mlađi devijaciju septuma od ne znam nečega udarca bilo šta i, i dobar dio života sam imao apne loše sam disao i slično i kad sam to riješio operirao svima kažem ako imate devijaciju septuma ako vam e, zrak ne prolazi kroz nos nego dišete na usta riješite taj problem to je jedna od najboljih usluga koju si možete učiniti u životu eto tako da e, kad si shvatio bitnost disanja kako prakticiraš imaju neke vježbe disanja naravno i kroz Hof metodu možemo se na nju osvrnuti vezano za hladne kupelje. Imamo jako puno vrsta uh, disanja. Ono što mi uh, ne znamo je da je disanje najbolja, uh, najveće konekcije između mozga i centralne dnevnog sistema u smislu promene da mi menjemo iz jednog u drugi sistem. Mi imamo dva sistema, simpatički mod i parasimpatički mod. Mm -hmm. Simpatički mod je adrenalinski mod bori se ili beži i to je uh, mnogo potreban nama mod da mi preživimo. I mi možemo također disanjem da aktiviramo taj mod. Tad je disanje naglasak na udisaj, to je Wim Hof disanje, ili tumo disanje iz, odatle iz te filozofije, to je još sa istoka, samo što je Wim Hof to sistematizovao, pa mi sad svi znamo kao Wim Hof disanje. I ono te i tekako uvodi u taj borbeni mod. Šta ima u borbenom modu? Pa cirkulacija krvi nam je na 330%. Mnogo bolji protok neurona, brzina reakcije se povećava, srčani pritisak raste gore. Sjećani puls raste gore, uključuje nam se prednji režanj mozga, ide cirkulacije tu, analiziramo, tako da Znači, mi preživljavanje borimo se. To je simpatički nervni sistem. I mi možemo i tekako da ga aktiviramo kroz disanje. Ja imam sad epizodu na youtube Kada radim predavanje, ja hoću maksimalne performanse za mozak. Ili ovako neku emisiju. Odradim Hof disanje, odradim hladan tuš i odradim još par nekih stvari ja sam pripremljen na 100%. Vidio sam da zvekneš 2x400 kofeina. Ne, 2x200. 2x200. 2x200, da. To je stvarno puno. Da, da, da. Da, da, pa, da. 2x200 i nije puno. Ha, ne, ja sam skučio 2x400. To je puno. Ne, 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 2x... To je jako puno. Zato, to je jako To, nam to ne preporučio bi preporučio nikome. Hertz bi mi... Je. Da, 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 da. Ovaj, kofein je jedan stimulus eh, mozga koji ti trošiš bolje tu energiju postojeću unutar ćelije, stimuliraš te, isto adrena, lučiš adrenalin koji ti pomaže za topljenje masti i tako dalje. Uglavnom, da se vratimo na disanje, također postoji disanje koje je prekupotrebnije zato što smo mi sad više u ovom stres modu. Ono ono da mi nismo je parasimpatički mod. Parasimpatički mod je digestija, varenje, oporavak, spavanje, ono tranquilo. Opusti se to mi te kako možemo dobro da aktiviramo kroz disanje. Tako, taj nervus vagus mi urišimo kroz disanje. Nervus vagus je kraljica parasimpatičkog mm -hmm. moda. To je jedan plutejići nerv koji ide svugde po telu, srce, a, creva, konektuje se za mozak i tako dalje. Tu je jako bitno duplo duži izdisaj. Imao jedna preporuka za disanje, dva udaha na nos i izdisaj na usta duplo duž, što duži možeš, opustiš ramene i tako dalje, poslije tri 4 puta, eto tebe, skroz drugačiji osjećaj. Kad kažemo osjećaj, menja se hormonska slika, menja se sistematizacija, kako tvoje telo funkcioniše, mozak, kako ti funkcioniše i tako dalje. Tako da, to su recimo dva načina disanja gdje mi jedno ulazimo u preaktivaciju, kad nam treba neki sport, vamo tamo, ili kad osjetimo da smo se ulenjili ili da nam mozak nešto ne radi, brain fog, tebi se zapliči jezik i tako dalje, aktivacija. Ili ako osjetiš da si previše, da si recimo nešto nervozan, da si anksiozan pred meč borci ili kako god, imaš parasimpatički duplo duži izdah ili box breathing, isto. Kadenca 4, 4 4 4 4, 4 sekunde udah, 4 sekunde zadržaj, 4 sekunde izdah, 4 sekunde zadržaj. Sve kroz nos, usta zatvoren, Napuniš gutljajem vode, ovaj, da ne može da vazduh ovaj, prolazi i dišeš na nos. Jesi shvatio kako ljudi u biti uh, diše na usta cijelo Glavni vrijeme? problem... To je najveći problem. Najveći problem je ta uh, disanje na usta. Ti u biti tu ni ne, taj zrak ne dobije potrebnu temperaturu, ulazi uh, u tijelo hladan, druga stvar, razni mikrobi ulaze zajedno s njim i to ti bolje znaš pa. Izgleda. Da, da, mi smo ono hiperventilirani i dišemo mnogo više nego što nam treba u minutu. Statistike su ono poražavajuće dišemo na usta. Kad dišemo na usta, nemamo tu homonizaciju kiselnika, ne razmenjujemo dobro CO2 i kisaonik. Ono što nam se dešava je previše misli u glavi, znači mozak nam ne funkcioniše dobro, poremeću nam je sistem, ceo mehanizam disanja, dijafragma i tako dalje. Znači ono što mi moramo da sve, shvatimo da mi dišemo na usta, pomerajući trapeze gore, konstantno pod stresom ovdje i šireći grudni koš. Ono kako bebe dišu, kad se mi rodimo, Tisanje na trbuh. Mm -hmm. Ono što ja radim kao tehniku, recimo, za bolje varenje i za bolju apsorpciju hrane, pre nego što jedem, je sednem, zatvorim oči, često i vežem oči, ugasim stimulus vizualni jer je mnogo informacije nam dolazi, svetlo jedno, drugo, treće, lampa i tako dalje, umirim mozak, uradim tri, četiri puta disanje, samo pomeram stomak, priudi se ju gore i spuštam dole, samo na nos. I ulazim u parasimpatički, Ovaj, nervus vagus aktiviram, dišem na nos i dišem na stomak. Mi ako naučimo da dišemo na stomak, mi smo pobedili u efikasnosti disanje koje se onda odražava na sportske performanse, na bolju toleranciju CO2, na bolji san, na bolji oporavak nakon treninga, na smanjenje anksioznosti, na smanjenje misli, oštrinu misli, poboljšavamo, smanjujemo ove nebitne misli, nismo više anksiozni i tako dalje. Samo kroz disanje imam tehniku također, kad ulazim u san i imam jednu salo, samolepljivu traku ovako, ja reprogramiram mozak u snu tako što zatvorim, začepim usta i dišem samo na nos. To su ovi malo ekstremnije, ono, ja sam nekad izolir trake lepili itd., i tako dalje i tako te ko te ne pozna, ono, pogledajte ti u Recimo, ono, u hotelsku sobu, ti... Da, da, vidi, ja skroz čudno... Mislim mi da, si, da si, mi si živiš sa mnom, ja ovaj, vezujem one poveze oči. Da, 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 još razreć, da, da. Dišem, jedem i poslije toga ulazim u san, nosim sveću posle deset, jer je veštačko svetlo, ubija melatonin. Uh, ubija dopamin, ubija uh, dopamin koji onda kasnije utiče i na regulaciju šećera i tako dalje. Znači svo veštačko svetlo između 11 i 4 je katastrofa za ljudski mozak i za ove ovaj sa tri funkcije još sam rekao. Za dopamin nemamo dopamin, nemamo zadovoljstvo u života, regulaciju šećera i melatonin. Ne možemo toliko dubo, u duboki taj san da uđemo. Zato ljudi ovaj... Uh, kažu da je jako loše prije spavanja gledati mobitel. Jako, laptop, baš, osim osim svjetla koji emitiraju, emitiraju razne, razne frekvencije koje nisu dobre, odnosno nismo u njima u skladu. Nisam to ovaj, razmišljao, znaš što, živim sam, znaš, sad, evo sad si me sad, kako bi čudno bilo da neko živi samo. Meni su u deset uveče, gasi mi se svjetla, prelazim na sveću ili na svjetla koje idu od dole poda, velika je razlika. Mi imamo ovdje receptore koje nam retini govore u mozgu i oni odgore, pošto sunce. Mehanizam je da mi ovaj, kupimo fotone od sunca i uvijek gledamo gore. Zbog toga su namješteni dole. I onda nam ne smeta toliko svetlo koje ide dole. Znači, spuštam lampu dole, palim sveće i posle deset nema veštački svetlo. Svetala. Neko će misliti da si u kultu da te <laughs> Ili da sam samuraj neki. Da, da nisi da. normalan. Ja, ja sam samuraj, ali ne smijem da kažem. <laughs> da, da, da. Sam, sorry, moram te ubiti. Da, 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 da. Uh, šta je sa hladnim kupkama? To je dio Wim Hof metode. To Jeste. nije više nikakva... Tajna već se koristi jako. Zapravo koristio se tisućama godina taj, taj sistem. ljudi su se kupali u hladnim potocima i rijekama, ali to se znanje tijekom vremena izgubilo i sad zadnjih godina se ponovno populariziralo. Uh, do te mjere da ga koriste i sportaši one radi, uh, oni rade takozvani Ice Bats. Tako je. Imaju sad i nekakve one kako se zove ono. Kad si Chamber, ne. Chamber, da one ne. nekve stvari gdje isto mislim znači, da ono Argo, neki plinovi su unutra nisam siguran koji možda pričamo ekipa gluposti, nemojte mi zamjerit Ali sve to možete postići tako da u jednu baču ko up stavite unutra hrpu leda i uđete unutra prvo na pola minute, minutu, dvije, tri koliko možete izdržati. U Rusiji se kupaju u hladnim rijekama i jezerima, to je uopće poznato. Evo, to je stvar koju ja želim napraviti duže vremena, ali pričali smo malo prije oko toga. Stvarno imam s tim problema. Ono, kad krenem, uvijek se trudim, ali u jednom trenutku mi ih srce počne lupati i ono, zabrijem da ću mi, dosta da ću ostati po tim tušima, majke mi o, Ono što je, da, pričali smo o tome i rekao sam, sad čekaju emisiju, daću ti jedan trik kao što sam ti dao sad. Uh, ti kada ulaziš, kada izlažeš tvoje telo hladnoći, moraš da kontrolišeš disanje da bi ti mozgu rekao da si bezbedan i da nisi životno ugrožen. Mm -hmm. Naš mozak, kao što smo rekli, radi u principu preživi. Mm -hmm. I ti sada, dokazano je, poslije 40. minuta je da bi ti toliko pala temperatura tela da bi ti ugrozila vitalne funkcije u tom ledu. Sad pričamo o ledu. Znači dobar sam do 40. Do 40. Ali ti moraš to da kažeš mozgu. Kažeš mu kroz disanje svaki put ako ti imaš ono što da e si gotov to je već taj stres ovaj, adrenalin nenormalne količine i tvoje je reakcija da iskačeš iz toga da, to ono kao mačke ono. kada e, moraš kroz disanje znači kako ulaziš u vodu moraš da izdišeš znači kako ulazim ja u led duboki udah ako ti nastaviš na nos kontrolisano, ne povećavajući kadencu udica i izdisa, mm. ti ćeš posle već 10 sekundi da kažeš mozgu e, ja kontrolišem, u sigurnom sam i nisam životno ugrožen. Mm. I onda ćeš, kad probiješ, ti ćeš shvatiti da led uopšte nije hladan, nego da peče, stari moj. Da, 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 da. On peče i to dobro. Ovaj, posle tri minute ćeš da se navikneš i onda već možeš. Ono što je, ljudi često greše, je sad je taj postao trend uh, hladne vode, hladnog tuša i tako dalje. Moramo da znamo da taj, što oni kažu u istraživanju, cold water immersion je loš za hipertrofiju. Gasi te heat šok proteine, gasi inflamatornu kaskadu o kojoj smo pričali. Zato se i radi. I postoje studije gdje se ljudi tuširaju sa normalnom temperaturom vode i sa hladnom vodom odmah poslije treninga. I studije jasno pokazuju da ovi što se s normalnom temperaturom više hipertrofišu fastus medija ili su merili. I sa istim treningom. I to dosta više. Znači ovdje gasimo inflamaciju, ali zbog toga ne treba koristiti posle treninga ako želimo hipertrofiju. Ali ako želimo oporavak, sportske performanse, ako smo boraci i tako dalje, korisno je, imamo i taj subjektivni osjećaj, spuštamo temperaturu tela, adrenalinski sistem uključujemo, budni smo, taj osjećaj budnosti je neverovatan, popravljamo imunitet tako što se adaptiramo na stresore, ali kontrolisano. I zbog toga ja ne preporučujem ljudima da odmah krenu u led ili da odmah krenu s hladnim tušem. Ne, kreni sa mlakom vodom. Dobro. Svakih 10 sekundi probaj da držiš disanje i da ideš korak dalje. Korak dalje na 10 sekundi, korak dalje, adaptacija, adaptacija. Znači ti taj stresor adaptiraš se i tako formiraš imunni sistem, imunni odgovor. Onda se dešava tu svašta i ja sa Ja baš nešto specifično, da stoji čovjek ili da sjedi dok to radi i di da si vodu puštar. Ja obično ako stavim tu na, na, na vrat gotov sam. Istu sekundu bježim van ko, van ko mačka, dobro si rekao. Mnogo je lakše kada mi ulazimo recimo u, u, u hladnu vodu, kao ja što radim sad u Dunav ulazim, Mm -hmm. To uradim sad jednom mesečno. Zato što telo onda pravi uh, omotač receptora gdje ti govori ovaj, gdje ti hladna voda i mi se brže adaptiramo to. Ako ti imaš tuš koji čas je ovdje hladna voda, čas je ovdje, čas je ovdje, to je mnogo gora situacija. I zbog toga je prvo ono malo ruke, malo noge, disanje, kreneš disanjem, s disanjem, s disanjem uff, i onda glava jer je tu najviše ovaj, reagujemo i onda kad se poslije 10 sekundi adaptiraš, E, onda ga sve spuštaš hladnije i hladnije. Vidjet ćeš kako će ta voda da ti krene da ti bude toplija. To je taj naša adaptacija. Po tome je homo sapiens čuven kroz veku i zbog toga smo i preživali. Zbog adaptacije na stresore. I to treba vežbati i I ovo je jedna od ozbiljnih vežba koje nam utiče na imunitet, te bež masti pretvara u bran masti koje ima mitohondrije koje možemo da trošimo. Znači ljudi Wim Hofa kad su izmerili, izmerili su mu mnogo veći procenat tih brown masti koje su dobre koje su da, da, da. Tako da ovaj, imamo čak i jednu strategiju za mršavljanje kroz drhtanje. To je neverovatno. Ovaj, to nisam nikad čuo, evo. Ovo sve do sad sam čuo. Evo, gledaj, ono, nis... imamo sada, ovaj, ljudi traže svašta kroz mehanizme kako funkcioniše čovjek i traže, u stvari, lenji su, neće da treniraju, nego ajde izmislimo nešto novo. I što je najgore, nauka je dobro potvrđuje ovo. Mi imamo jedan sistem drhtanja, koji mi kad se izložimo hladnom vodom, mi možemo kroz disanje da se smirimo i da ne drhtimo, ali možemo i da iniciramo to iniciramo tako što stojimo, sušimo se mi je ono tri minuta hlana vrovda i 1 minut. Kad počneš da drhtiš, taj fidgeting što oni kažu, aktivira mehanizme adrenalina i taj adrenalin je tekako efikasan u trošenju masti i u odvođenju tih bež masti u brown masti koje mi mu trošimo kao energije. Oni se raspoređuju oko vrata, oko trapeze i oko rebara i tu, tu mi drhtimo najviše. I trošimo enormno mnogo kalorija, jer naš organizam ima taj mehanizam da se da podigne temperaturu i za to mu treba mnogo energije ili kalorije. Tako da sad imamo sistematski, imaš da skineš na internetu, naučnici, ja sam ovo čuo naučnika sa, sa Stanforda koji izučava to i koji kaže, ok, ovo je deo nauke koje sad imate da skinete se PDF-a, tačno koliko ono, koliko hladan tuš, koliko hladan tuš, koliko vremena, kako da drhtimo, koliko puta nedeljno i tako dalje. Tako da postoji sada ovaj svakakve strategije i van toga. Treba istraživati ovaj funkcije našeg organizma jer mi nemamo pojma pa, no, o nama. Mi, ništa, još ne mi, ne ne pojma mi ne znamo ništa o ničemu još uvijek. Treba uh, ići u smjeru čula. Ovo sad što smo mi uh, pričali je čulo, uh, aj sad, vizualno smo se dotakli stimulusa, imamo taj periferni vid koji je, recimo, kad gledamo u vatru ili kad gledamo, ako, znaš, ono panorama vižena, ako gledaš dva prsta ovako, kad, kad se ono, što kažeš, šta si se zagledao? E to nam je, recimo, isto kao disanje, mi perifernim vidom jedan minut dnevno se uvodimo u onaj parasimpatički mod. Izuzetno bitno fokus, mi smo konstantno u fokusu zato što smo pretrpani informacijama o boje, svetla i tako dalje. I ti kad kažeš, aha, nešto sam anksiozan, nešto sam pod stresom, vamo tamo, koje strategije disanje, neću mrzime šta mogu još vid? Nađeš prirodu, cap, periferni, ne gledam nigde, evo kao sada, minut, tvoj mozak se oporavio, refrešuo se. Kao u power napu, kao kad spavaš preko dana, ulaziš u one non-rem 1 i 2 ne treba ti 3 i 4. Je, to je ne. istina. To je najgore kad odeš u 3 i 4, nakon toksi, si o, o, ostani bolje spavat, da, nemoj da, se da, ni dizat. Jer jest. To, to se meni dogodi, ja recimo, ja nemam taj, nikad nisam spao popodne, ali u zadnje vrijeme, ono, kad imam klin, klinku i ono, izmorim se, znam tipa u 5, ono, samo na 10 minuta, 15. I dogodi mi se, ako mi se slučajno omaši 30, 40, gotov sam. Ono bolje da ostane. Vidi, preporuke su ja sam, od 10 na... do 40 je maksimum. Znači, ja ako zaspem malo duže, ja sam toliko kasnije da, da prosiš na drkan. Ono. Zato što nekav se probudiš... Sada onak ovaj krenki, da, ja ubio bi neko. u N3 nekav. fazi se probudiš gdje je mišićni tonus ti je, ti je nisko, u taman si ušao u tu fazu, probudio te neki alarm da jer to da, nije da, faza gdje treba se probudiš. Istina. Mi treba da se probudimo ili iz ove non-REM 1 i dva faze, to je power nep ili iz REM faze koja nastupa na kraju, imamo krugove, par krugova tih non-rem i REM faza, mi treba da se probudimo iz REM faze, to zato kažu obično sanješ pre nego što se probudiš. To je REM faza, mi u REM fazi jedino možemo da sanjati. Tako je, e, da, REM faza je jedina u kojoj sanjam. Inače, ja sam od uvijek imao dobru REM fazu sna i nisam imao problema sa, sa, sa snom, uvijek sanjam. Ali znaš od kad bolje još sanjam? Od kad Odkad koristim CBD ulje. Uf, stvarno, i, mi je, stvarno mi je pomoglo. Evo, i to je jedno stvar. Danas e, više nemamo sponzora. Bio nam je CBD sponzor prije dve godine. Znači, nemam ništa od toga što govorim. E, pozitivno o tom proizvodu, odnosno o samom ulju ali jako dobra stvar. Evo, Probos. znači ja, ja ti imam problema, recimo znaju mi biti često, odem na ribolo pa mi se upale sinusi. Dosta se mi je dovoljno, tri sata, ak je vjetar, ono sjetim na večer tu sinusi, onda me počne boliti ovdje pa će oni režan tu i sve. Tri kapi za deset minuta, ko da ti svu, svu tu inflamaciju makne, nevjerovatno je. I tak' sam i u biti prvi put počeo to koristiti jer mi je preporučio jedan tu čovjek koji je donio nakon sparinga zbog boli u glavi, ono, znači ona nekakva smušenost, u biti više nekako si, koja ti je sve onak polufokusirano i onak sam tup nekako, Gubitek ne mogu možda naći. ni ćeli. Tako, i ne mogu naći dobru riječ i često sam vodio dosta loše podcaste. E, sad, poslije sparinga, par kapi za 10 minuta, ko da ništa nije bilo. Tako da, a za spavanje mi najviše pomaže. Mm -hmm. Stvarno me umiri, ko da sam spokojan I dobro spavam, od toga i sanjem. Pogleda ima jako puno savjeta, opet kažem, na, na mom profilu i, i jedan od savjeta koji će ti pomoći je taj temperaturni, temperaturna stvar u smislu otuširaj se toplom vodom sat vremena pre spavanje. Topla voda ima regresirajući ono efekt, kao što znamo i prije i tako dalje, ali ono što ona radi je odvodi temperaturu na površinu periferne delove i odvodi od našeg jezgra. Mi moramo da spustimo za 1 Celsius da bi ušli u san, da bi ušli u dubog san. To nam pomaže topao tuš. I što nisam Da, zato što on odvodi temperaturu od jezgra tela. Naše jezgro tela, tu su vitalni organi, tu mora se spustiti 1 celsius. Idealna temperatura, kad već pričamo o temperaturi, je 18 celsius u sobi. Mm -hmm. Ta najbolji glinfatički sistem radi otlanja, čisti mozak, uporavljamo se i tako dalje. To znači da možemo imati prekrivače i to sve, a ovaj deo mora biti na 18 stepeni. Treća stvar, pre spavanje, ono što smo rekli, tri sata nema veštačkih svetala. Znači, ili su svetla dole, ili je sveće. Dva, tri sata kad pričamo o tom vremenskom periodu, probamo da ne jedemo. Zašto? Zato što a, taj insulin remeti hormon rasta, proizvodnju hormona rasta to je isto kao sa kortizolom. Gdje je insulin, hormon rasta se, beži od njega. Tako da ne želimo da, da ga ovaj, supresujemo sa tim stvarima. A, još neki savjet je da uvek spavamo na istom mestu, mm -hmm. zato što naš mozak i ono preživljavanje, ako evo, ja sad večeras spavam u hotelu koji nikad nisam do sad spavao. I imaš Prisnu količinu svjetla system. koja ti roka da. u glavu. Da, da, ali imam threat detection sistem koji moj mozak radi ovako ovdje nisi spavao, ko zna kakva će ti divlja životinja napasti jer nije sigurno ja ne mogu toliko duboko da uđem u REM fazu i ta entry mi je u, u, ovaj i zato treba spavati uvijek na mestu da spojiti se s ne neurologska konekcija. Znači ovdje spavam, ovdje ulazim u delta možda ne to A to, to je istina. Ja, ja sam puno putovao u životu kroz posao i recimo dođem na novu destinaciju tipa ono radimo neki event u Beću, Prvi dan u hotelu uvijek hoće, spavam. Uvijek, baš sam ono nemiran, ko da iščekujem. Uvijek, ali baš uvijek. To to. To I onda priča. drugi dan mi je već bolji i treći, ono, dobro, spavam. Tako je obično to. Uh, Prošli smo te neke teme koje sam stvarno htio proći s tobom. Ukratko još, si probao uh, ne keto dijeta, nego još ekstremnija. Mislim da je zove carnivore dijeta. Aha, Ona je ekipa palivo. koja je isključivo, da, to je baš, uh, jede isključivo mesinu. Uh, mesi, masnu mesinu, kako god mesinu. I vidio sam puno ljudi, odnosno pratio ih na društvenim mrežama, YouTube kanale i njihove. Što se tiče izgleda imaju stvarno jako dobre uh, rezultate. Oni su m, nakon nekog vremena toliko izrezani da je to naprosto bolesno. Iako neki od njih imaju... To mi je bilo čudno, taj čovjek objašnjava, ja imam, evo dan sam mjerio, imam kolesterol 150, lik je izrezan, stari između trbušnih mišića možeš kovanicu staviti da. u noštora. I on kaže, to uopće nije povezano jedno s drugim, znači kolina kolesterola koju unosim, koja mi je u tijelu sa time kako izgledam. Sad opet s druge strane imaju mnogi koji kažu to nije dobro. Previše crnog mesa, kiselost organizma, dovodi do inflamacije, onda posredno do raka i slično. Evo, rogan se praktički tako no. hrani već duže vrijeme isključivo mesin. On ono svoje jede i on baš game jede, znači divljač koji uhvati uz nešto pare onih papričice i slično, zapravo 90% prehrane mu je meso i ono što me zanimljivo je, on je pričao o tom svojim iskustvima, on recimo posti praktički do 2-3 čini mi se i onda se na, ono pojede lik se 3 kile mesa i onda opet ništa ne jede dalje. Uh, šta kažeš na to? E, prvo kažem da, da rezultati su tu zbog uh, probaj ti da uneseš 3-4 hiljede kalorije kad jedeš tako. Da, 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 da. To je skoro nemoguće. Zato što bi morala pojedeš tonu toga. A druga stvar, ja, moj onaj hashtag, ako si primijetio tamo na Instagramu, je Foraj u balansu. Ono što ja ne volim da pričam je o, o ekstremnim stvarima koji su neodržive. Probaj sada da a, mi ni više nismo u tom praistorijskom dobu, nažalost, kde smo taj hunter-gatherer, hunter znaš, ili skupljamo neke ono žitarice, borovnice, tamo, ili lovimo divljač, ali ta divljač je hranila se Travnom, trčala je i tako dalje. Nije bila masovna proizvodnja u smislu zatvoreno i ine, sa inekcijama nafilovano yes. i tako dalje. To je skroz drugo meso. A i manje od posto planete ima privilegiju da jede to meso. Joe Rogan i tako dalje. Da, Water buffalo, oni jeleni, je... srne i tako dalje. To je sjajno. Ta divljač, to je sjajno, ali ta hrana mora se kreće da bi bila zdrava, a ne da bude ovaj ono, u ambaru nekom i tako da. Znaš koliko treba jednom piliću da dođe do konzumne veličine dana? Mnogo više nego kad je pod koncentratom. Ali? 24 dana, ovo kad kupiš pile konzumno, da. od nule do onog što se ga dvadeset 24 dana. Da, da, da. Stajan, kako to može biti dobro? A kad ga ne hraniš koncentratima i kad je on u nekad, u trebam, nekom... Da, da, da treba mu ono, <laughs> ko zna koliko normalno. Znači normalan. nisi baš neki ljub... Nisam, ne, ne, nisam. Prvo, zato što je neodrživo. Drugo, zato što je kvalitet mesa danas u, na našim prostorima izuzetno upitan. Da, to je istina. I da. ti ako jedeš dve, tri kile mesa, što je meni nenormalno, je, imaš problem da unosiš toliko stvari to koje su insidurne. oni ubrizgali u to meso, da bi to meso naraslo, da bi, da bi brže sazrelo, da bi bilo spremno za klanje itd. Znači, to, je, to nam je onda problem. To meso nema konjugonilenske kiseline kao što ima u Kanadiji, u Americi gdje su slobodno trče i tako dalje. To meso nema taj sastav. Tako da ovdje biti, ovaj znaš, a izrezat ćeš se svakako. Znači, smanji na toliko kalorije, budi u kalorijskom deficitu i izrezat ćeš se. Znači, Nećeš ok, procesuirane gluposti se. jesti. Znaš, e, meni je to prirodnije. Ajde da napravimo neku optimalnu stvar. Da ne idemo toliko u ekstreme probamo da izbacimo ove procesirane stvari što, što smo rekli i probamo da se hranimo zdravim, to jeste zdravim, cijelom, cijelom hranom koja, ono, ako jabuka poraste s drveta, znači to je jabuka, ali nećeš a, pojesti, ne znam, a, šta ima keksa i jabukama nekim, to ne postoji u prirodi. Ono što ne postoji u prirodi, izbjegavajte u tom obliku. Tako da, ovaj, ajde da napravimo te neke principe, da unosimo 2 grama, recimo, proteina po telesnoj kilaži, znači ako imam 100 kila, 200 grama, što nije toliko teško uneti, i da to kombinujem, da to nije samo to meso, jer ko zna odakle je poreklo mesa, naš nego da su tu neki proizvodi kao što su jaje i ribe, čak neki biljni proteine. Znači ti kažeš ono, sore prosti, 40-30-30, kako kažu, od prilike. Tako je, ja je kažem 2 grama balans. proteina po telesnoj težini, 1 gram masti, između 4 i 7 gram ugljenih hidrata, u smislu da li hoćeš deficit ili suficit. Tu, to sa ugljenim hidratima da, da, da. radiš. Znači, ako si na... na ili radiš kao ocena fizička aktivnosti. Znači, ako si neaktivan čovjek koji ne troši toliko energije, onda si tamo bliže onom 4 grama. Ako si preaktivan, imaš dva, tri treninga dnevno, puno koristiš mozak, imaš puno stresa u životu, brzo živiš, onda si više tamo sedam. Znači ti ugljini hidrati su u stvari da ćeš ti ići u deficit ili suficit. I, i odlučivat će o estetici najviše. A ne proteini, ne masti i ne trening. Što kad pitaju ove bodybuildere, Nema, pa, da, da li ti menjaš nevijedno. nešto u treningu? Ne menjam ništa, ja samo imam u iskreni promjenu. A to je promjena energetska. U kalori, na uštrb ugljenih hidrata. jasno a kad smo kod hidrata, koje preporučaš uh, ima ih tih nekoliko koji su najpoznatiji koji su naravno vjerojatno ne kruh peciva i slično da. ali više rižu batat to je dosta popularno u zadnje vrijeme šta, šta ti koristiš to da. je ono što ljudi najviše vole i jest Pre, preporučujem ti ugljenih hidrate koje tvoj organizam prema tvom genotipu najbolje koristi mm. E sad, to je jako kompleksan odgovor zato što ne postoji najbolje namirnica za nas. To jest, ne postoji najbolje namirnica na svijetu, ali postoji dobra namir, i loša namirnica za nas i za naš organizam. Ima jedno zanimljivo istraživanje gdje su upravo ovo istraživali. Na hiljadu ljudi imaju 50 obroka za nelju dana. Znači, istraživali su odgovore na 50.000 obroka. I ono što su saznali je izuzetno zanimljivo i meni promijenilo percepciju onako kad gledamo iskreni ugljeni hidrati i tako dalje. Našli su neke tendencije koje su ono normalne, što jedemo više ugljenih hidrata, već nam raste, više nam raste nivo šećer u krvi i tako dalje. Kao obimno. Međutim, našli su i neke rezultate, a to je nekom, recimo meni i tebi, beli hleb meni ne diže toliko ni blizu nivo šećera u kao tebi. A no onda su našli još, još čudniju stvar. Da, imamo e, obrnute rezultate. Recimo, ja e, e, pojedem rižu i ti sladoled, jedan dan i obrnemo se drugi dan. Ja bolje reagujem na sladoled nego na rižu. Kao porast šećera u krvi. Je, da, a ti obrnuto našli su i skroz opozitne rezultate. Iren Segal, sudi iz 2015. godine, fantastična. Dobro, kako Jedna onda čovjek studi? zaključi to? E, e, to, je, to je, sad dolazimo do toga. I sad tu ima nekoliko faktora. Jedan faktor je genotip, znači genetski ekspros, imamo šest kopije gena kako, kako tolerišemo skrob. Kad pričamo na, ovo je isto zanimljiva priča, na nacionalnom nivou, recimo, skandinavci nemaju ni jednu kopiju. Oni su svi za ugljenih Ugljene hidrate ne podnose. Pakistanci i ovi narodi, svih šest kopija s pet 75% belaca ne podnosi ugljene hidrate. Ono što je nama blagoslo, što smo mi, onih 25% prema našim genotipom. Ovo je jedan poznati trener, Charles Poliquin, kad kaže uvijek je pome, Srbe i Hrvate. Kaže, ja kad pravim ishranu Srbima i Hrvatima, oni brže smršaju ako imaju ugljene hidrate. Jer njiš, njihov genotip izuzetno dobro, imaju genetske ekspresije, to jest genetske kopije koje dobro podnose ugljene hidrate. Ozbiljno zanimljivo. I ono što, kako mi to da prepoznamo, imamo dva načina. Prvo je da odeš da se testiraš. Daću ti kontakt, ima u Beogradu, ima Twist Life, se zove laboratorija. Odeš tamo, oni ti a, izvade bris, dva, tri brisa, pošalju u nemočku laboratoriju i interpretiraju ti rezultate, dobiješ svoj genotip. Znači, na svaku namirnicu kakva ti je genetska ekspresija. I dobiješ jednu 200-300 stranica, knjiga se zove Marko Petrak i sve o tebi, u smislu da li krompir, da li batat, da li riža, da li sladole, da li o... i ocene. I onda genetska ekspresija. To je jedan način kojima ima da priušti, treba da uradi, radi se jednom u životu. Drugi način, naš organizam daje mnogo feedbackova, odgovora, samo ga treba upitati. Znači kako ga mi upitamo? Kad pojedeš namirnicu, na kad prođe sat vremena, ti sebi postojiš pitanje. Prvo, kako varim, jesam sam nadut. Ako sam nadut, mikrobiota nije odgovorila dobro. Druga stvar, je li imam više ili manje energije? Ako imam više energije dobro sam podneo te ugljene hidrate, oni su otišli tamo gdje treba, u to je skladišnjenje glikogena u jetri mišićima, i ja sam u pumpi, spreman sam za trening i tako dalje. Ako, mi se, ako ja se ide da mi, da mi se spava posle, ja imam ozbiljan odgovor nivoa šećera u krvi i insulina i nešto nije u redu. Ja nisam dobro odreago na tu namirnicu. Što kaže Milo Šarčev, to mi je bilo zanimljivo, kaže imaš test da li si za ugljene hidrate ili nisi. Kako, kako tolerišiš? lepo ustaneš ujutru i po, za doručak napraviš palačinke na najgori mogući način. No, maple syrup, šećer, dodeš svašta, ono da budeš šećerna bomba. I kaže, ako ti posle sat vremena organizam odreaguje u pogledaj pumpu, iskočili mi vene po rukama i tako dalje, imam više energije, to je moj odgovor inače, što sam dokazao, pošto ja bio na tom testiranju. Znači, super variš ugljenih hidrata i ti treba da ideš na više ugljenih hidrata. A ako ti je odgovor da ti se vraća nazad u krevet, da si pospan, da imaš brain fog, da slabe misli i tako dalje, lošije funkcije, performanse i da si sav nikakav za tebe nisu ugljeni hidrati. on prosto es koji možda da po... Tako da, to su neki ono, signali koje telo da i ti možeš nakon svake namjenice, kada uvodiš nešto novo pogotovo, da kažeš, aha, ok, kako sam vario, da li imam više energije, da li, li imam manje energije, koliko me držala ta hrana, znači grelin, kako mi radi i tako dalje. I ti možeš da odrediš sebi namernice koje ti najviše odgovaraju. I to mi svi kad se upitamo, kad prođemo test, ja sam nekad pisao ishrane, imao sam cijelu anketu koje je follow-up anketa. Imao sam četiri ankete, kako spavaš, navike o ishrani, navike o treningu i follow-up anketa u smislu kad ti napišem tu ishranu i ti odgovaraš posle svakog obroka na, na pet pitanja. Ovo sad što sam rekao. I prema tome, ja ti vidim kako ti genetska ekspresija reaguje na tu namirnicu. Da li sam ja napisao ishranu za tebe? Tako da ne postoji najbolja ishrana jasno, na svijetu, Univerzalno, jasno. Ali postoji najbolja ishrana za tebe. Jasno. I tu, to je priča. To ima jako puno da. smisla. I ovo što si mi rekao je ultra zanimljivo, jedna od najzanimljivijih stvari koju si danas rekao. Da ne ostanemo samo na ovoj temi, jer smo već je sati 45 pričamo. Ni, do, je, da, proizvod, Vreme dobro. relativno, do, dobro da, si to rekao. jedan zanimljiv proizvod koji nećemo reklamirati, niti je ovo plaćana reklama, niti ne znam ništa o njemu, ali vidim da ga guraši. nahvalio mi ga je uh, Miša Bačulo koji je bio tu, Kregatin. Kregatin. Da. Uh, poklon. sam ti čak i poklon. Nisam znao, evo ovo je evo, bilo iznenadno. Daj objasniš čemu se radi. Hvala. E, ali gledaj ovo sad. Pre nego što krenem da objašnjam, oti je od ekipe kregatina, specijalno majči za tebe. Jel moguće? Evo je, vidi. Pa daj da vidim ovo. Martan, pa pazi. E, ovo je oh. unikat, je napravljena specijalna za tebe. Ovo oh, je bolestno dobro čovječe. To je to, može, hvala ti. Ovo je jedan od jačih poklona što sam dobio u zadnje vrijeme. Takad... Sviđa mi se svaka čast čovječe. O čem se radi tu? Ne vidi ovako. A, radi se o jednoj naučnoj revoluciji u suplementaciji. Ono što je pozadina priča je 30 godina čovjek ne postoji ništa bolje od, od, od kreatin monohidrata. I oni su pokušali napraviti kreatin citrat, kreatin ovo ono, i da unaprede tu verziju tog početnog i najfinijeg monohidrata koji je 30 godina bio neprikosnoven. Postoje poznan tako što je jedan britanski sprinter a, osvojio ovaj, sa 986 sprint na 100 metara i rekao zahvaljujem se Bogu, mojoj porodici, trenerima i kreatinu. I tako je priča o kreatinu počela u sportu i to je bio taj magični metak koji sportisti obnavljaju taj glavnu monetu koju troše adenozin 3-fosfat. Obnavljaju tako što imaju veću koncentraciju kreatina, to je kreatin fosfata koji obnavlja adenozin 3-fosfat. Jednostavna priča. I uglavnom, poslije 30 godina i mnogo nauke oko toga za moždane funkcije, koliko pomaže za, ne znam, od dece do odraslih, do starih, a, izađe nešto novo što je kombinacija tog kreatina monohidrata i gvanidosirćetne kiseline, koja je GA, o, taj drugi sastoj kreatina, mm -hmm. koji je u stvari prekursor kreatina, odakle nastaje. Iza toga stoji naučnik Sergej se Zove. On je inače bio konsultant za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, ovaj, ovaj, iskrene suplementacije. I on je čovjek koji je deset na svetu stručnjaka za kreatin monohidrat on sedi onako u odboru od deset ljudi i oni razmatraju gdje će sad budžet nauke ići, u kom smeru. Aj sad malo Alzheimera da istražujemo i tako dalje. I oni njegov tim naprave substancu i porede sa kreatinom, naprave komparativne studije i desi se čudo. Desi se studija koja kaže, pa on nije malo bolje. Ovo je sedam puta više podiže nivo kreatina u mišiću nego kreatin monohidrat. Ovo 4,3 puta diže nivo kretina u mozgu, probija krvnu moždanu barijeru, što kratin nije, nego kratin monohidrat. Ovo nema, nije hidrofila, ne navlači vodu u e, ćeliju. Taj sam imao problem. Prosti, ja kad sam bil do davnih dana, koristio sam kreatin i osjetio da. sam da mi povećava nekako ko da sam kod sam snažniji na treningu, ono raspoloženiji, ali kad bi ga baš bio, ima ona faza punjenja, čini mi se da je bilo, ako se dobro sjećam, da, da, da. da. Si, da punjenje, loading. punjenje, loading i onda održavanje, Znam da bi se onak neko mišić bi sad bi se zaokružio bio. Ono ne bi imao fina prse ili nego onakvi bikon, bi znači koji su malo pretjeli. Sarkoplazmatična ono. hipertrofija, pojašava da, da. se volumen vode. Ovdje to ne postoji i ono što je, ne, sa tim novim sastojkom je dodatno više ulaza u mišićnu ćeliju. Kad koristimo kreatin monohidrat, postoji samo taj kreatin transporter 1. I on se vremenom, 2-3 mesa kad ga uzimaš, on se polako zatvara genetskom ekspresijom i to ti je što ti je. Ovdje imamo još tri ulaza i kroz vrate i kroz prozore i tako dalje i zbog toga imamo veći nivo kreatina u mozgu, znači za moždane funkcije, razmišljanje, koncentraciju, pamćenje, rješavanje zadataka i tako dalje, za mišićnu kontrakciju, ali i za sve funkcije u telu. To je osnovni energent to je suplement koji podiže nivo energije, treba mu tri nedelje, na ovo otprilike prilike 28. dan, da u ćeliji dostigne taj maksimum nivova kreatina koji ti onda koristiš u svakom životu, na treningu, koristiš i za kognitivne funkcije i tako dalje. Tako da poslije 30 godina a, smo dobili u, u, laboratoriji jednu stvar koja je onako, ok, ajde da idemo na takmičenje u Madridu, ima jedno ovaj, takmičenje a, koje je doktorant predstavio i dobio prvu nagradu za, za, ovo, za ovu stvar prošle godine, to jest sad pre, nije prošle godine, nego pre četiri mjeseca, smo dobili u Varšavi nagradu za najbolji suplement u Poljskoj. Prvi fitness sajam koji se otvorio poslije korone i tako dalje, gomilo ljudi, ljudi izglasali kregati najbolji suplement u Poljskoj. Tako da ova, imamo jednu naučnu revoluciju ispred nas, mnogo pozitivnih feedbackova od ljudi, ne navlači vod, daje im energiju, leči taj hroničan zamor, imaju bolje performance, bolje se oporavljaju fokusiraniji su, vidi se, vidi ćeš, ti zato što držiš podcaste, moraš da ono, misli, analize, komunikacije. Ovaj, zato, recimo, ja tako brzo pričam, <laughs> zbog regatina. Ovaj, mnogo je dobar za takve stvari i preporučuje se svakome. Znači, ne sportista i to, ja sam dao moj baki. Snimio Bio sam video s bakom, sam, ja. jer imamo sad naučnu studiju koja je u Hrvatskoj, Znači pola pacijenata je u Hrvatskoj i pola pacijenata je u Srbiji. Imali smo 21 pacijenta, naučni ispitanik, Jasne, koji su preko 65 godina, otprilike 70 godina, gdje smo ih merili na gomilu parametra. Pola su kognitivne, pola su motoričke sposobnosti i pokazalo se da sa suplementacijom kregatina u dužo osam nedjelje su se neverovatno popravili. Jer starima opada nivo kretina usled starenja. Sportista kad završi trening, izmjerimo nivo kretina pre i posle, opada mu nivo kreatina. Tako da korišćenje ovoga se preporučuje borilačke vještine da ne pričamo. Mi sad kre, bežali su od kreatina jer ne mogu da spuste kile. Da, da, da. E sad to smo, riješili sad smo rešili taj problem. Mislim. Imamo dosta MMA boraca koji su probali. Svi što su ti bili ovdje, ja mislim da su probali ovaj kregatin. tako da je onako zanimljiva nova priča koja treba. Evo, osvojili smo polako Balkan, sad idemo u svet. Ovaj, pravimo razne neke dogovore, ugovore, jako je zanimljivo. To mi je sad primarni posao. Svaka čast čovječ. Ajde, želim puno sreće. I si čuo by the way, jesi probao od onita one, no, Tropics, aha, Alpha aha, za, za, za alfa brains nisam, da. znam da John ja ovdje... sam probao to i e, naručio sam par puta dok sam radio još u uredu i to. I o, o, mislim da je Rogan čak i suvlasnik nešto, on ušao unutra u to kroz marketing i moram ti priznat nisam vidio sad drastične promjene mm -hmm. ali sam vidio neke stvari tipa ko da sam bolje recimo ono fokusiram ovaj mikrofon ko da sam dobio još par kak ka, ka bi to rekao ko da ko da bolje vidim ko ono. da, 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 da. Koda nekako onak, koda sam mogao ono, ne, nešto mi je bilo onako drugačije i ne znam koliko je to, nisam dugo to u zimu, um, sam kažem u na, par navrata, ali ono, osjetio sam malo poboljšanje. To je isto revolucionaran navodno proizvod, ti non-tropics, ne, ne znam Jest. točno na hrvatskom kako se kažu. To su neki spojevi, isto su biljnog porijekla, koliko sam shvatio, i stvarno funkcioniraju na, na e, kad govorimo o koncentraciji, fokusu i sličnim stvarima, i evo, jednog što mi je bilo skupo. E, ono znaš priječe. šta je samo ovaj tu, moraš da razlikuješ, postoje, suplementi koji stimulišu trošenje energije kao što je kofein i kao što je ovi suplementi što sad pričaš. Da, da, da. Znači, mi imamo ovako, kao energetski bar, ne kao u igrici. Uh -huh. I sad, kreatin, fosfod, nivo kreatina određuje nivo energije unutar ćelije. I sad ti ako uzmeš kofein ili bilo šta što je, što je tamo, recimo neki klembuterol, efedrin ili otkud znam šta, ti više stimulišeš te energije da se troši. I ti kad potrošiš tu energiju, zbog toga imaš onaj crush Znači, pad energije kad uzmeš 300 mg kofeina, poslije 4 do 5 sati ono te drži, poslije toga je nagli, naglo pada. Istina. Kreatin je nešto što ti taj energetski bar diže. Znači, nećeš ti biti budniji kad uzmeš jednu kesicu od toga. Ali nakon tri nedelje ti ćeš imati više raspoložive energije ovde. Tako da je velika razlika, ljudi brkaju, kada ja kažem, energetski moment, pa zna nije to jedno reaktor, kofein i tako dalje. Ne, to su stimulusi, koji ti više troše postojeću energiju. A da bi ti podigao tu postojeću energiju, to je kreatin. Ja pitao sam baš ovog uh, Mišu za, za te boostere prije treninga. I on je rekao, ja, ja imam visok tlak. Kaže, on, on to ne koristi jer ne, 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 da. čim, kaže, krestan kao prije treninga, Čuka počne raditi u serem se On je već sam od sebe taj adrenalinski da, da, tip. Da, da, znači, da, da. Njemu, ne, njemu treba ovo što sam rekao, ovo disanje za... Inače koristi hrvatska reprezentacija u futbolu, kregati. U, opa. Ja. E, hvala ti još jednom, ovo je sjajan poklon i ovo isto probat ću i evo, uh, javim ti dojmove. Šta sam ti još zadnja tema, pa idemo onda na, na pitanje i odgovore. Posto si youtuber čovječe, čestitam, let's go champ! Vidio, Nemanja nam je youtuber od jučer, uh, pogledao sam prvi video, sviđa mi se. Uh, ono, čak, čak je i dosta dugačak za prvi video, mislio yes. sam da će biti kraći, ima tu materijala, ono, ti si komunikativan, uh, mislim da će taj dio lagano ići, ali zanimljiv mi bio video. Evo, tako da čestitam, uh, nije jednostavno, znači do već imaš iskustvo sa Instagramom, ali YouTube je još direktniji u smislu komentara, ispod ljudi se više zakači, ipak je duži Drugačiji. sadržaj. Da, tak da treba će ti vjerojatno malo i živaca i svega. Navikni se na to, ali to je definitivno budućnost svih nas koji se bave ovakvim poslom kao što si ti. svatko će imati YouTube kanal više manje. Čestitam. Kako to? Zašto? Pa kako zna... to? Kako to? <laughs> da, kako to? Kako to? Bukvalno ljudi me jašu već zadnje tri godine kad će YouTube, kad će YouTube. I tu sam ja imao negde u malom mozgu i ono što ovaj sam ja primetio je da ja sam počeo više gledam YouTube u smislu edukacije i tako dalje. I ono što uh, krasi mene je da ja uh, hoću da budem neki spoj između nauke i prenošenja ta, te informacije na neki prirodan način kroz neku šalu i nekog tako da zaintrigiram. I ovaj vidio sam da imam životni stil koji je onako u manje od posto ja u jednom danu i, i, ono predajem na fakultetu i ono imam sparing, uveče imam neki posao u kancelariji, a, pa onda posle toga sam u kafani, izađem s prijateljem, dođem pet ujutru kući. Mislim, to je životni stil koji baš ne, nemaju svi. I dosta i putujem i dosta se krećem, dosta ljudi poznajem. I onda sam ovaj, razmišljao, čekaj, ajde da ja pravim nešto kao video journaling, ono kao dnevnik video za sebe. Znači, hoću da im za sebe kao prvo, da mi ostane uspomena. Kao drugo, hoću na šaljiv i lep način da prestajem pravo informacije o ovoga svega što smo sad pričali ovde. Tu svez da dignem. To mi je uvek cilj. I treće je, hoću da, da, da provučem ta neka moja prijateljstva i da, da, da zabeležim to na neki drugi način i da prikažem to ljudima. I što da ne? I već kad traže, ovaj, kad ima potražnje za to i tekako, Rekao, da probamo ovu platformu, ovaj, da vidim kako će mi ići. I ono što sam otkrio je do sada, je snimati kontent je meni prelako. Prelako, prelako. Ima milion tema i što ti kažeš komunikativan sam i krećem se i tako dalje. Editovati kontent je prezanimljivo, ali predugačko i previše energije. Ali ono što sam se zaljubio u to je što se ja toliko smejem kada editujem to. Jer meni je asocijativan sam tip. I ja kad vidim neku situaciju, ja umrem od smeka šta je mozak meni spojio kao asocijacije na to. I onda kad nađem to na YouTube-u i zakačim u editu, ja sam srećan kao malo dete. Kao nešto novo, produktivno. Sam ha, to editiraš dopamin... sve sam, i montiraš da, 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 da. u svaka čast. Da, naučio nije sam nekakav edit. Nije to jednostavno montirat, uh, nije ni... ni, ni... Vremenski lagano, treba dosta vremena. Kažu da za dobrih 5 minuta treba ne znam koliko sati no, materijala, da. stvarno nije, nije jednostavno, to je svaka čast. Ovo smo napravili 38 minuta od 25 GB pa, videa. Pa evo, to ti kažem. A da. sad drugu epizodu pravimo od 40 GB sa plazibatom. Celu epizodu je plaza Plazo. i ja. Plaza je jedan lik koji je toliko interesantan i toliko je Mi smo plesali, uh, učio me da neke tajne poteze, veštine, pa tajne. smo onda zajedno trenirali, pa smo onda išli da jedemo. On je tri burgera pojeo odjednom, pa sam ga vodio u kafanu gdje sam ja odrastao. Pa su to neke priče koje mi, mi imamo, to, je, to će biti ultra zanimljivo. A kralj je lik. Da. Ja ga nazovem ne, neki dan ili on mene, nemam pojma. Pitam šta jedeš? Šta radiš? Stalno jede. malo pre. Ne mogu više. Ja pitam pa šta je, moram jest, ono, valjda je mu je dao trener zadatak da mora držati tu kilaži, kaže imam preko 130 kila sada. A pazi, ja kad sam njega upoznao, on se natjecao FFC u FFC-u do 95 kila. Tako je, pol testa da. Ima 130 kila, on mrcina. Ja sam Monster. upoznao Plazu ovo leto i on je imao 117-118 kila. I sad, kad sam ga vidio sljedeći put na meču, bio sam u Holandiji da ga gledam je imao, ne znam, 10 kila više. I sad ga vidim, a vidim ga na svakih ono mjesec dana. I on svaki, svaki mjesec dana deset kila više. Ja gledam sad, da rekao, čovječe, koliko imaš kila? Kažu, 134. Sto Pa rekao, čovječe, kako, šta? Pa ne znam, ja kao jedem, nis, nešto sam putao, pa nije toliko trenirao, rekao plazo. Ček polako, druže, nemoj sljedeći put da te vidim. Znaš on bio debel dok je bio klinac? Pa, On je zbog toga i došao u dvoranu, to, to, to je priča. Da, on neverovatno brzo dobija. dobiva kila, Dobija neverovatno, on bi mogao da ide lagano još gore. Ovaj, zanimljiva je priča, kako sam ga upoznao, ja, ja imam kuću u, u Kaštelema, Pokojna baka mi je ostavila to mojoj porodici i mi tamo dolazimo na leto. Ja sam odrastao tamo. A nemoj Ja sam odrastao u kaštelima između Splita i ovaj Trogira. I ovaj i trebao sam kregati da donesem plazi. Rekao ti od mene da te pojača malo, znam kako ti je važan meč. Ej, čuo sam, rekao mi je Miša, znam iza za tebe, vamo tamo. aj pošalji mi, ja rekao, vidi, mogu ti poslati, ali ja dolazim u Hrvatsku. Kaže, gde Ja rekao, u Kaštela. Kaže, pa ja sam u Kaštela. Rekao, aj dođi. Kako smo se vidjeli... O kojem si kažete? Ima, ima a, sedam. Ne, ima ih Štafiliću. Štafiliću, da. da. Ovaj I kako sam došao, prvi dan kako smo se vidjeli, nama je to toliko spontano krenulo. Mi smo prvo otišli na trening i onda smo, nismo se više razdvajali, otprilike. Mene je majka zvala, poslije ono pet dana, jesi ti otišao na more, čovječe, da se sunčaš, nisi ni bio na plaži, samo tamo treniraš, tučeš se, koji ti djavo, znaš. <laughs> Tako da je zanimljivo, odmah smo se tu spojili. Zajbancije. A pozitiva je lik to, to je, to to je On konstantna je pozitiva. To je konstantna smeh. To je, I dobar je čovjek. Otvoren. Ovdje, oko nekih stvari ono skuđi da je stvarno dobar. Ne, ima, ima široko shvatanje stvari. Izvan vremena je u smislu Srbija, Hrvatska i tako dalje. Prelepo je pričati s njim na tu temu. Otvoren je totalno. A, voli da trenira isto kao ja. Imamo te teme. Borilačke veštine obožavamo. I on i ja i tu smo nekih godina, kontamo se i s muzikom i sa nekim trendovima i sa filmovima i sa razmišljanjem, s filozofijom, kad ostanemo sami pričamo o nekim ozbiljnim stvarima. Inače, onako idemo iz vrlo ozbiljnih stvari u totalno neozbiljne stvari za zebanstvo što se vidi na, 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 na epizodi. Ovo je sad drugo što ide. Tako da ja uživam bukvalno kad ga vidim. Ono, ovaj, sad ću sigurno da ga ispratim u februaru za, za, za meč sljedeći. Dolazim mislim da je u ponedjeljak on je I trener, Mike. Mike, pa sam Majka je. sam upoznao isto. Mike da. je kult. Da, on da, je da, stvarno da. kult, on je kultni trener, on je jedan od najpoznatijih kickboxing trenera općenito. Meni je to jako zanimljivo tako, sad, ovaj, ja tako te neke ljude koje sam gledao, i Mirka Filipović recimo, i Majka, i koji sam gledao kao klinac, ja sam uvijek volio vještine, pa kad mi tako neko lajkuje ili komentariše ili me nazove, kako te zove Big Majke, znaš, pa Big Mike. isto i je Filipović jedno vrijeme isto. Upoznali smo se kod Marina Bašića. Aha. Isto, lik, vidi, sa, sa, konstantno sam se smeo s njim. Konstantno sam se smeo i ono, moram mu se javiti. Rekao mi je, kad dođeš sljedeći put u Zagreb, ne ljuti ću se ako se ne javiš. Kako? Da, da. Evo danas me zvao baš. Znači. E, baš ću da mu poruku. Uh, rekao. Samo a da znaš. sam ti rekao, Majka. Majka je onaj koji, koji definitivno treba vidjeti šta, šta, koja mu hrana paše, koja ne paše. jer On je uh, kad je bio FFC, on je dovodio svoje borce uvijek na FFC, tada smo se i upoznali. Uh, kako je to trajalo 5-6 godina, on stvarno puno puta je bio. Znači to je čovjek koji ti, znači ja sam ga vidio kako spava u hotelu lobija, u ispred na klupi, u kafiću, da. u kombiju, vozimo se do dvorane pet minuta, On za like već, ono. Da, da, da. Znači, očito, ovo što si rekao, neki ga problem. nakon jela ga satre, On zaspe, problem. ono, znači, da, da, da. spava. Ja sam proveo dosta vremena s njim sad, kad sam bio, ovaj, pored Plazibata, ovaj... Nema, to je hedonizam teški, to je ništa. Znači, samo da je ukus, samo da je pivo što veće i da je večera što kasnije. Eto pa to ti je Naš, to. I sve ti je jasno. Sve da. E, sretno sa YouTube kanalom. Hvala ti. Eto kipa zapratite ga, Post, mislim da ti je u opisu na Instagram no, tako link na prvo Jesi, Nemanje Milović, ne, možu, ne mogu da pokreš, Evo. znači ime i prezime mi je svugdje. Face, Instagram, YouTube, imam sad i čak i sajt što će da bude jako dobar ovaj sadržaj ne morate pratiti moj lifestyle i tako dalje. Na sajtu će biti sve informacije i tako dalje. I pripremam dosta nekih kursa. Pripremam kursu fitness preduzetnicu što, što smo pričali. Da. Kako poboljšati treninge. Pripremam deset nivoa treninga za sve. Znači pol nivoima da prođu svi ceo sistem. Pripremam kursu o ishrani. Tako svašta nešto pripremam. Biće zanimljivo. Biće dosta pristupačno. I to će se sve nalaziti i na mojoj Instagram stranici i na sajtu tom koji je nemanjamilović.com kako, ako zapamtite ime i prezime, možete pratiti sadržaj. I ono što ja uvek kažem, mislim, meni je jako bitno da ja dajem neku vrednost i, i, to, je, i to je u stvari poenta mog profila. Ono što smo pričali, znači biti Instagram model, je, to je fitness model i fitness predavač, je, su dva različita sveta i ja se trudim da komuniciram da komuniciram neku informaciju koju može Jasne. nekom da promeni život. Pa ne, mislim da ovaj podcast to i dokazao, mislim da smo bili jako konstruktivni, informativni, mislim ne ja nego ti, ja sam te navodio kroz te neke teme koje mislim da su bitne ne samo za nas dvojicu, nego i za širo pučanstvo i ne samo naše gledateljstvo, nego općenito. Mislim da su to teme o kojima se premalo govori, govorimo konstantno o nekim glupostima, e, mislim baš o glupostima te nam teme uh, okupiraju medije, s druge strane ovakve nikad ne. Recimo spomenut ovaj vezano Hrvatska-Srbija odnosi. Stari moj, kod nas, evo ja ne znam nikog, ali nikog, već 10-15 godina koji se uopće bavi s tim u Hrvatskoj, osim tu i tamo prije izbora neki političari i to neki. Stvarno nema. Kod nas je ta tema, ono, stvarno, barem velikom većinu ovaj, gradova i dijela države i pućanstva završena. A to nam se nameće svaki put prije izbora ili kad su kod vas izbori pa tamo neko nešto kaže pa to namjerno prenose. To su gluposti. Tako je i počelo. Da, tako trebamo pričati o stvarima koje su bitnije svakodnevne, koje će nam poboljšati Uh, disanje, san, život, prehranu, zdravlje, raspoloženje, ljubav, seks, što si rekao, bez svega ovoga nema ni libida ni ničega, tako da mislim da smo odradili dobar posao, odnosno ti. Uh, hvala ti još jednom Nemanja, uh, hvala ti na, na, na majici koja mi je sjajna i kregatin, reći ću kakav je, evo, iskreno e, obojzni, kada ga ja da ga uh, probam. Ekipa, hvala vama što ste bili dio podcast Inkubatora, za par trenutaka smo natrag, uh, imamo Q&A, uh, Nemanja odgovara na pitanje. Hvala još jednom.